Jedan je da se ipak hranimo zdravije od ostatka sveta, tačka, znači šta god da kupite i koliko god da para nemate, to što ste kupili da je naša proizvodnja, hranite se neuporedivo kvalitetnije od ostatka sveta. I druga stavka, da je naša hrana neuporedivo ukusnija od hrane koju proizvodi ostatak sveta. Kada kažemo ovo, mislim na ceo region i zato su se skupili danas u današnjoj emisiji toliko ljudi da se hvale šta se sve po Srbiji pravi i taj treći aspekt, da li od toga može da se živi. Pošto smo čuli da je cena duvan čvaraka u poslednje vreme na beogradskim pijacama jednak kilogramu cene tartufa. Ali baš o tome ćemo da pričamo sa profesorom doktorom Cvijanom Mekićem, Poljoprivredni fakultet u Zemunu. Poštovanje. Poštovanje. Vredi li kilo duvan čvaraka koliko kilogram tartufa? Ja ovo drugo nisam probala. Pa ste nešto, vi sada u najavi ste rekli, u uvodnom delu ste odlično to rekli, tako da mi svakodnevno treba da konzumiramo određenu količinu hrane da bi uopšte održali bazalni metabolizam naš, da bi živeli. Pa ja sam vam živ primer toga. Da, živi primer i ja isto. Tako da sigurno to nešto što vredi, jer najveća investicija je upravo ishrana. Mi svakodnevno moramo trošimo. Ova moja košulja, moj sako, može sutra odnese se na kemijsko čišćenje da ga ponovo očistimo, operemo i sutra ga nosimo. A sve ono što smo danas konzumirali, mi sutra moramo ponovo da to konzumiramo, da kupimo, znači trebaju nam ogromno. Tako da vrlo visok deo budžeta naših prihoda uopšte na mesečnom nivou trošimo za hranu, a sada bitno je vrlo šta mi to kupujemo u stvari. Da li kupujemo da se hranimo zdravo ili da bilo šta pojedemo. A to bilo šta je vrlo alarmantno. Jer danas vidimo da najveći broj digestivnih bolesti, čitajući štampe, samo ništa drugo da analiziramo, ne ulazimo u struku naših uvaženih kolega medicinara, da te digestivne bolesti su vrlo visokom procentu danas zahvatile naše stanovništvo. Ma nije, profesore, samo to, pogledajte vi ovo, GMO, pa šta sve nastaje? Ne, sve to ulazi, znači, ali hoću da kažem da ta ishrana je upravo taj faktor koji doprinosi svemu tome. Jasno. Tako da evo upravo ta cena duvan čvaraka sigurno je realna cena, jer ja sam bio ove godine na sajmu duvan čvaraka u Valjevu i to je trebalo posetiti. Ko nije posetio možda je izgubio jednu manifestaciju da vidi kako se to u stvari pravi i šta je u stvari pravi proizvod, tako da su oni možda hendikepirani zašto nisu prisvojili. Ste probali neke tartufe? Jesam probao tartufe, ali tartufi su sada, da kažemo, malom broju ljudi prisutni. Prvo ih je teško pronaći. Mali broj ljudi danas pronalazi. Vrede li duvan čvarci isto koliko i ti famozni tartufi? Ja mislim da vrede pravi duvan čvarci od pravoga mesa, domaćeg mesa koje je proizvedeno na jedan tradicionalan način uzgojem i gajenjem naših domaćih svinja i proizvodi koji se proizvedu tako da oni vrede sigurno. Ajmo sad da pitamo Borislav Matić, dobar dan, Udruženje Opstanak. Može li jedan čovek koji se bavi uzgojem svinja i ajde da dodamo preradu u nekoj meri, ali govorimo o domaćinstvima, da opstane od nečega što košta koliko i tartufi? Ne možemo porediti sa tartufima, ali nešto stoji da onaj ko prerađuje ono što proizvodi sigurno ima jači efekat u svojim finansijama. Uzgoj svinja ili uzgoj bilo čega zavisi od količine koja se gaji u svakom pogledu. Gaji se ona koja se potroši, kažu 45 kg po glavi stanovnika, od svinjetine. U proseku svi jedemo sarmu, a neko jede samo kupus, a neko jede samo meso. Hvala vam na ovom, sve ste nam rekli. Genijalan odgovor. Razgovarat ćemo o tome kako od jedne kuće i parčeta zemlje napraviti domaćinstvo, od domaćinstva proizvodnju. Zato su sa nama dve Svetlane, dobar dan, i jedna i druga. Suzana. Poštovanje. Dakle, Suzana Veljović je proizvođač i prerađivač voća. Dakle, dolazite? Dolazim iz jedne male opštine, opštine Blace, to je opština Šljive, grad Šljive, i dolazim iz opštine gde imamo u izobilju kvalitetne sirovine i znači osnova dobrog i kvalitetnog proizvoda je kvalitetna sirovina. Tako da mi se trudimo da ispratimo taj naš gotov proizvod za koji kažemo da je visoko kvaliteta, baš zato što pratimo ga pratimo tu sledljivost proizvoda, što znači od njive do krajnje gotovog proizvoda. To sve sa vašeg domaćinstva? 70% sirovina je sa naših plantaža, ali imamo već 10 godina duga praksa, imamo naše poljoprivredne proizvođače, naše kooperante sa kojima sarađujemo dugi niz godina. Da se tu gubi taj kvalitet kad kažu nemoj deci da daješ to puno šećera, kakav sok, to hemija, propašće mu zubi od džema i tako dalje. I se tu gubi kontrola nad tim kvalitetom ili vi garantujete ako se to kupi pa vi vidite Made in Srbija, pa poreklo Blace, pa vi potpisali svojim prezimenom, što je velika stvar, ali vi garantujete, ma nije to veštačka aroma, ljudi, to je moja šljiva. Mi ovo radimo, rekla sam, već 10 godina i recimo šljiva iz naše opštine je visoko kvaliteta poznata, kako suva šljiva, sušena šljiva, kako pekmez. Najprodavaniji proizvod u našoj proizvodnji je pekmez od šljiva bez šećera. Govorimo o našoj proizvodnji. Mi ne radimo rakije. Vi imate tolike šljive, niste napravili flašu rakije. Pa znate, ne možemo da radimo i destileriju i preradu. Mislim da se jedan deo gledalaca sad razočarao. Jeste, ali ne kažem da ima izuzetno kvalitetne rakije u našoj opštini. Zato što imamo obilje sirovine, kvalitetne sirovine. Zašto je kvalitetna? Zato što ima velik procenat šećera, znači i visokog kvaliteta i onda svi proizvode. Odmah recite prirodnih šećera, sad ćete misliti da se tamo krljaju tone nekih... Ne, prirodnih šećera, znači visok procenat briksa, znači u voću. I onda mi pratimo sirovinu u samom voćnjaku, određen procenat 26 brikseva, znači procenat šećera u voću, tek tada se kuva pekmez od šljiva ili slatko ili već... Koliko ste se vi profesionalizovali, jel svako od vas u domaćinstvu mora da završi tehnologiju ili ste prvo počeli od onoga skuplje šljive dok te ne otkinu leđe? Pa ja ću da vam kažem, mi smo krenuli zato što nismo imali izlaz, zato mala sredina ne nudi vam mnogo mogućnosti, a morate da se borite, da opstanete. I ova proizvodnja je samo jedna velika istrajnost, borba kompletne porodice koja se iz godine i godine nadograđuje. Obavezna je poseta svih sajmova, obavezna je poseta, znači sve inovativnosti koje su bitne da to vi kasnije... Koliko ste para imali na početku? Jeste imali brdo para? Ništa nismo imali na početku. Imali smo jedan šporet smederevac i krenuli sa jednom šerpom. Eto, najiskrenije. Dakle, potrebna je, osim šljiva, treba vam šerpa. Je li bila bar dobra šerpa? Jeste. I dobar mešač, to je to. I dobar mešač, jao, i stoj tu i mešaj to. Jasno. Svetlana Vukadinović je takođe iz jednog pogona koji pokušava da decentralizuje sistem, koja pokušava da, sam mi da kažem da natera našu decu da ostanu ovde. Je li ima razloga u preradi mleka da vi kažete ljudi, klinci, ovde ima budućnosti, samo mora, što se kaže, da se nađe dobra šerpa i vredna ruka, jaka leđa? Pa može se reći, ali to je veoma dugotrajan i mukotrpan rad. Znači treba dosta entuzijazma. Pa se boje naši mladi tog rada? Pa boje se. A zašto se ne boje kada odu preko, kažu najbolji radnici na svetu su Srbi, to na gradilištu ne prestaje, to vuče, to cima, to radi preko vremena, a kada treba da uzme kao kod vas ovu flašu mleka i da krene od livade preko krave pa do ove flaše, oni kažu mukotrpno. Pa ne znam, verovatno imaju takve neke predrasude da ovde ne moraju toliko da rade, a da tamo moraju, da su tamo strožiji zakoni nego ovde kod nas, međutim... To uopšte nije tačno, znači i ovde ima dosta, znači može da se radi, samo treba da se stvarno radi i da se zavrnu rukavi, da budeš vredan, da budeš strpljiv, da uspeh ne dolazi preko noći, nego ide postepeno, tako da sva ta upornost i neka, u stvari treba dati sebe u svakom poslu. Ako radiš... Žao sada kada izračunate koliko ste dali mladosti, koliko snage, da vam se to jednog dana vrati, da ljudi znaju da prepoznaju vaše mleko. To nije mi žao, mi smo imali neki cilj u svom životu i ako imaš neki cilj ti stremiš ka tome i radiš. Uspeli ste, da. Znači, ako želiš da uspeš, znaš šta ti je cilj, znači to mora da znaš da ide postepeno i da to ne dolazi preko noći. E sad, nude se sa zapada neke prečice i Srbi to mnogo vole. Vi ste pomenuli strpljenje i ja vas potpuno razumem, Srbi to nemaju. Vi ste pomenuli da se mnogo radi, mi smo navikli na neke krov nad glavom, auto i tako dalje, pre nego što uopšte počnemo da radimo. I nute se neke prečice i onda kažu nemoj da uzimaš taj jogurt, oni muljuju sa brašnom. Nemoj da kupuješ to mleko, ne znam ko su, oni verovatno to rade od mleka u prahu koje se uvozi za male pare i tako dalje. Je li vaše mleko od krava? Jeste, naše mleko od domaćeg proizvođača, znači od našeg seljaka. Znači naše mleko se prikuplja iz seoskih domaćinstava, iz okoline Šumadije, Pomoravlja. Znači to je naše mleko koje muzu naše žene, naše domaćice, naš seljak. To su sad neka poljoprivredna gazdinstva koji imaju krave. Dosta ljudi se upustilo u to da uzimaju kredite i da otvaraju farme. Znači, to je mleko naše domaće. Naše, recimo, je okolina najviše Šumadija. Znači da ste vi, da od vas ne žive samo ljudi koji su zaposleni u mlekari, nego žive čitav jedan kraj ste podigli kroz to. Znači, to su naši poljoprivredni proizvođači, mada to je mukotrpan rad. Gajiti kravu, davati hranu koje te krave konzumiraju, muža tih krava, čuvanje tog mleka, sve je to mukotrpan rad. A mi kao mlekara treba da odemo da otkupimo to mleko, da ga preradimo, da ga dovezemo u mlekaru. Je li porodičan biznis? Jeste, porodičan biznis. Ko je uključen? Ja, suprug i sin. A kod vas? Sin koji je sad nosioc kompletne proizvodnje i on je tokom ovog perioda stasao, znači on je pratio sve to i onda je on bukvalno ceo proces ispratio, tako da može sad to da vodi. Ćerka, suprug i zet. Dobro, reci mi čija je bila šerpa? Prva? Prva šerpa je bila moja. Vaša? Ja sam mislila svekrvu, neko će da pomene. Niko svekrvu ovde ne pominje, ne znam zašto. Aleksandar Stefanović... Možda je receptura bila neka njena. Ajde, receptura. Jovana, mogu sad dodam jedno... Samo da predstavim još da ne čeka Stefanović. On je odgajivač koza. Aleksandar, dobar dan. Dobar dan. Sad vi ste u modi, realno, od svih ovde ljudi, šljiva naše. Krava, mleko, to je sve nekako naše, domaćinstvo, profesionalno, sve naše ljudi. Vi ste se uhvatili za nešto što jeste naš recept i prepoznaje se, svaki koziji proizvod se prepoznaje, međutim, to kad se kaže, to se misli na francusko, na skupe hotele, to se služi uz dinje. Kome je namenjen? Prvo mi recite koliko koza imate. Imamo negde oko 200 koza. Gde vam stoji 200 koza? U svom objektu za smešte životinja. A gde? Iz kog kraja? Mi se nalazimo na Fruškoj gori, blizu manastira Krušedol, nasljedno mesto Krušedol. Tu nam je mlekara i tu nam je farma. Vi ste mlad čovjek da živi u blizini manastira, na Fruškoj gori, u ruralnoj sredini, sa par stotina koza. Vaš cilj treba da bude da kada otvorite prozor, pljusne vas buka, udahnete smogčinu, istrčavate jer kasnite, neko vas zagradio gde ste parkirali. Mlad ste vi čovjek da pristanete, to živite u okolini manastira, u skladu sa prirodom, gajite koza i pravite sir. Obično ljudi nas pitaju kakav je to plan bio. Mi kažemo nije bio plan. Kažem mi, mislim supruga i ja koji smo oboje fakultetski obrazovani, on je arhitekta, ja sam pravnik, radili smo u državnim firmama, imali stabilan posao, onako san. U gradu? I da, u Novom Sadu. I mi kupili isto šerpu u Subotici na pijaci, vrlo su dobre šerpe, nakon preporuka ostalim ljudima koji se odvaže, dobra šerpa pa krenemo dalje. Zaista krenuo je sa šerpom, sa malim brojem koza, počeli se udružujemo, da učestvujemo u radu aktivna asocijacija kozara, da podržavamo, da nas pravimo mrežu kooperacija, ljudi s kojima smo u saradnji, trudimo se da postignemo dobar kvalitet sirovine, negde 15 gazdinstava poljoprivrednih sa nama sarađuje. Supruga poludela što nema gde da prožete štikle. Pa da vam kažem, mi pokušamo da održimo i taj urbani život. Znači, mi smo i Novi Sad i Krušedol. Znači, moja supruga se bavi amaterskom glumom. Vi se doćete mi kažete da vama ništa ne fali. Pa da vam kažem, ne bi baš da kukam, se žalim jer ne bilo bi to neistina. Tako da, prosto, rad je naporan. Zaista je mnogo više nego što sam očekivao da će se raditi. Ali prosto živite od svog rada. Živite od svakog dana koji iskoristite. Čekajte, mi mnogo radimo pa smo mnogo dužni. Jeste vi u odnosu na vašu generaciju i pravnike po državnim firmama bogat čovek? Da vam kažem, vrlo bogat čovek. Ja bi to malo šire gledao, ne samo materijalno. Mislim da sam bogat čovek sa količinom emocija koje dnevno usvojim u sebe. I negativnih i pozitivnih. Ali ta Kod mene nema stagnacije, nema melaholije. Prosto svaki dan je drugačiji. Svaki je novi izazov u kome ne znamo na kraju dana šta će biti. Aleksandre, vodite računa što pričate. Ljudi neće da idu iz centra grada, kaže deću na selo, ubiću se dosade. Šta pričate vi? Nema veze. Sve samo ne dosada. Sve samo ne dosada. Tako je. Sada smo predstavili i zaista je veliko zadovoljstvo. Vi u stvari niste više ni domaćinstva, vi ste negde predstavnici najuspešnijih ljudi u ove zemlji, zato što radite na svoje zemlje, u svom domaćinstvu, sa svojom porodicom. I ja očekujem i od vas da vam jednog dana sin vodi firmu, ne znam, zet pomaže, ćerka radi. Zaista vam to želim od srca, jer to je jedini način da ova država ostane, pa da i ja jednog dana kažem na svojim klinicima, nema potrebe da šta si zapeo za taj strani jezik, šta će ti to toliko, i zaista vam skidem kapu. Mi onda organizujemo manifestacije, ali tako, profesore, pa se hvalimo. Jeste, upravo danas je cilj naše posete ovdje da promoviše jednu značajnu manifestaciju koja se dešava u Beogradu, koja počinje sutra 23. i traje 4 dana na Beorskom sajmu, hala 3. To je u stvari 14. po redu sajam etno hrane i pića. Upravo o čemu smo mi sada ovdje ovo govorili, sutra je prilika da se preko 400 izlagača iz zemlje i inostranstva. Manite mi inostranstva, pričamo našem. Ne, okruženju, to su predstavno okruženja. Dobro, Bosna, ako vam je to inostranstvo ili Hercegovina ili to pristajem, to može. I da se sutra predstave sa svojim proizvodima na sajmu, kažem preko 2000 proizvoda će biti izloženo. I ovo je prilika da pozovemo sve naše posetioce, znači ne samo iz Beograda, nego i šire, da dođu na sajam, jer imaće prilike da... I da ponesu cegir. Pa da ponesu cegir, jer sigurno će njihovom izgledu, ukusu, vizuelnom, da privuče i nešto da pazare na tom sajmu, a cene su vrlo promotivne, znači to nisu cene destimulativne, nego su upravo realne cene za te proizvode, koliko oni mnogo više vrede nego što će... To je, znači, doći će njih 3, ali nema trgovca u sredini. Jel ste to hteli da kažete? Ne, nisam hteo da kažem, evo, hteo sam ovo drugo nešto da kažem. Evo, sad su moje koleginice se predstavile sa svojim firmama. Danas, evo, koleginica Ceca, koja ima preradu mleka, znači u Mladenovcu, ona je prepoznatljiva, znači, na tržištu Beograda i šire. Ne mogu da uđem u pekaru da mi ne pitaju da mi ne pomogu da njemo. Ja sam to čuo, ja ne volim inače pekarske proizvode, ali čujem od mojih prijatelja koji kažu da, ja ne mogu, kaže Cviki, da prodajem proizvode ako nemam proizvode te mlekare. Nije sad stvar reklame, ali zato što oni znaju, što znaju u stvari da je to mleko prerađeno iz Šumadije. To je osnovni cilj zašto oni to traže. Znači, traže to domaće, što je kvalitetno i što to Ceca uspjela da plasira i da se predstavi, a ljudi su prepoznali taj kvalitet. Tako da, evo, ja se nadam da ću kasnije govoriti malo šire o tome brendu, ali da ne bi sada zauzeo mnogo prostora da dam reč drugim sagovornikom. Evo šta smo sada čuli. Dakle, svo troje su kao po dogovoru ponovili elementarnu stvar. Puno je posla. Puno je posla i treba puno strpljenja. Recite mi za jedan par koji sad ima, ne znam, 40 godina, što znači da je negde na sredini, deca su tu, treba da se školuju, troškovi su prosečni, država treba da stimuliše i ima nekih opcija. Koja je šansa da mi prođemo taj njihov put u nekom periodu između 5 i 10 godina i da počnemo od toga da živimo? Ne da zarađujemo. Ajde, daj Bože, i da se bogatimo, hvala Bogu, ali da za početak možemo od toga da prehranimo kuću bolje nego u gradu, a da živimo kvalitetnije, to je druga tema, ali i to je zasigurno. Vazduh, vaspitanje dece, vreme provedeno sa rođenom decom koje niko ne može da vam plati i nadoknadi u gradu. Koja je šansa da opstanemo? I čega da se uvatimo? Džema, mleka, sira, koza, krava. Samo udruženje koje predstavljam, kaže Opstanak, to je udruženje koje se bori protiv bele kuge u Srbiji. Kad mi pričamo o beloj kugi, kada se to stavi na sto, pa se kaže šta je problematika, ako zaboravimo novac, ono što je prvo, nema segmenta u današnjem društvu koje nije problem. Zdravstvo, školstvo, milion drugih problema. Međutim, juče sam nešto razmišljao i došlo do jedne poražavajuće konstatacije. Mi danas pričamo o tajkunima, pričamo o proizvodnji, pričamo o seljaku, pričamo o poreskoj upravi, pričamo o nečemu. I vrlo interesantno, objasni vi meni, ako mi kažemo da vrh političara i oni koji vode ovu državu zato što su od naroda izabrani i primaju ono što je narod rekao da treba da primaju. Kada biste pogledali jedan sklad njihovih godišnjih primanja, s jedne strane puta 10 ili 15 ili 20 godina, meni onda nije jasno ko je ovde u stvari bogat. Da li su bogati oni koji su završili fakultet pa su radnici u sudu, u zdravstvu, u obrazovanju, u politici i tako dalje, ili neko koji je ostao na selu i koji ima neka primanja. Objasni vi meni, ako se kaže da vrh ljudi koji vode ovu državu imaju primanja 100-120.000 dinara, objasni mi kada će oni moći da zarade za svoju decu. Mi, ovih godina ljudi, Cvijan i ja, smo nasledili nešto od naših roditelja, stvorili nešto našim rukama, a ovi ljudi to stvaraju na jedan način gde rade 24 sata plus x vremena, danju i noću, i imaju neke prihode koji su daleko veći nego prihodi političara. I mi ih tretiramo kao to ti tamo neki ljudi sa sela. Izvinite, moj komšija prvi u selu ustane u 4 sata, hrani stoku, radi sve do 6, do 7, ustane njegova porodica, u 11 doručkuje. U 5-6 uveče večera, ne ruča. Radi non stop. Postavlja se pitanje koliko mi kalkulišemo i na koji način vrednujemo rad. Šta mi tom čoveku pružamo? Na koji način? To je milion i jedan problem. Ali sa druge strane, Suzana, upravo ovo što ste vi rekli, 100-120.000 dinara, to je u gradu potrošivo. Vi praktično sa svakim tim stablom, vi sa svakim otkupom mleka, vas će pamtiti. Vi ste podigli ceo kraj i vi sa vašim imanjem na koje su sada koze, vi praktično zidate sebi spomenik i temelj budućim generacijama. Ili imate vi taj osjećaj da ste zaista bogati? Ja mogu time da se pohvalim da, recimo, mojim primjerom, našim primjerom, su već krenule par gazdinstva su krenuli sličnim putem, u smislu isto u preradu. Ljudi su se, znate kako, kad vi živite u jednoj sredini gde je obilje dobre sirovine, a tu sirovinu uzimaju, znači, okolo, odvoze u razne gradove sušenja šljiva. Znači, mi smo dobra baza i tu nisu toliko veliki benefiti na toj lestvici, nego moramo da napravimo korak više. Znači, da tu sirovinu preradimo i da dobijemo mnogo više. Šta vi radite sada? Recite mi, evo radi drugih žena koje ovo sada gledaju, koji je vaš, ali konkretno posao bio prošle nedelje kada dođete i počnete da radite? Evo sad mi smo radili izvoz za Nemačku, znači radimo na nemačkom tržištu, smo već 6 godina. Je li vam trebala veze, je li vam trebala preporuka? Ne, nikakva veza, verujte, prisutno samo na sajmovima i kvalitetnim proizvodom nije uopšte potrebna ikakva veza. Znači ljudi, vama je najbolja reklama kad kupac otvori teglu, proba i tu je kraj. Znači tu više ne trebate... Traži istog proizvođača. Apsolutno, samo istog proizvođača. Hoćete mi reći, vi ste sada kancelarijski radnik, dama, je li to tako sada izgleda? Ne, uopšte to tako ne izgleda. Sad ću da kažem, vidite ovu ženu koliko je lepa, znači to je zaista izrazito upadljivo lepa žena i ono što se meni najviše dopada kod vas, mogu da vidim vaše ruke. Je li ovo od šljive? To je od juče od ajvara. O tome vam govorim. Dakle, lepota dolazi iznutra. To što je ona mladolika, to ima veze sa tim kako i od čega živi, a to kakve su joj ruke sada, to je samo garancija toga koliko je to pošteno i od čega se mirno spava. Hoćete mi vi reći, da li vam je bio potreban kredit, da li vam je bila potrebna pozajmica od nekog zelenaša da bi napravili to što imate danas? Ne. Mi nismo nikad podizali kredite, jedino smo podizali kredite za kupovinu mašina. Je li vam se isplatilo? Jeste. I vi ste isto krenuli, niste naslednik nikakve fabrike, giganta i tako dalje, nego, nemojte reći da ste vi išli na istu pijacu po šeru. Ja po zanimanju sam medicinska sestra, a moj muž isto nije iz oblasti mlekarstva, ali smo uspeli da pre 26 godina podignemo prvo jednu, kako bih rekla, za jednu radionicu za preradu mleka, da bismo danas, evo vidite, posle 26 godina šta smo postigli. I sad spadamo u jednu velelepnu fabriku koja spada u srednje preduzeće. Koliko imate zaposlenih? Imamo 180 zaposlenih. Kako vi spavate, pa to je 180 porodica, puta 4 člana porodice, puta od koga otkupljujete mleko? Mleko puta nekih 890 do 900 proizvođača. Jeste vi neki gradonačelnik, siva eminencija? Ili se bar ne doživljavate tako? Ne doživljavate. Aleksandre, koliko ljudi je potrebno za sve vaše koze? Mi trenutno od prerada i sve to što ide uz prevoz i distribucije imamo 12 zaposlenih, uključujući i nas dvoje. Dobro, znači ajde da kažemo 10 familija i koliko koza? Kod nas je 200, ali imamo 12 poljoprivrednih gazdinstva s kojima sarađujemo. Tako da je to ukupno negde oko 1500 i 2000 koza od kojih mi mleko otkupljujemo, prerađujemo, zamrzavamo za zimu, jer zimi nema kozijeg mleka, onda odmrzavamo, pravimo proizvode i tako. Trudimo se da svi zajedno opstanemo i napredujemo. Evo, čuli ste, ovo je samo početak emisije, idemo na jednu kratku pauzu. U Srbiji može da se radi, može da se zaradi, može da se bude svoj gazda, može da se bude mladoliko opušten sa snom pravednika, od onoga što imate oko sebe. I evo, vidite čoveka pravnika sa ženom arhitektom koja i nosi svoje štikle na sve kulturne događaje koji je zanimaju. Samo je pitanje, smijem da kažem hrabrosti, ću pogrešiti? Neću. Uporno, hrabrost i upornost. Vi ste me tako naveli. Pauza za reklame, vodite računa i vi kao kupci i vi koji planirate ostatak života, vodite računa o pričama ovih ljudi. Reklame, pa nastavljamo emisiju. I evo nastavljamo emisiju koja, znate kako gledaoci vole da čuje kao ispovest o vama, je ovo zaista prava životna ispovest ljudi koji su uspeli na selu. I sad ima ljudi koji će se ljutiti kada ovo gledaju zato što muku muče i mi to znamo i naravno da verujemo, nismo među njima i ne možemo da razumemo, ne možemo da shvatimo, ali verujemo da je jako teško. Međutim, ni ovi ljudi nisu lako došli do toga. Suzana, jedna šerpa i Aleksandar, jedna šerpa. Kakve su to šerpe? Je li to nešto kao ono magično zrno pasulja? Kako se kreće? Evo sad smo čuli jedan recept, mora da se učestvuje na sajmu. Od jedne šerpe kad ste napravili prvi proizvod, evo, nije bitno šta, evo, pitaću se konkretno, šta je bio prvi proizvod? Prvi proizvod je bio, recimo, džemoš i purka, pekmez od šljiva i ajvar. I te prve godine, kad sam ja krenula, 2009. Ja sam videla da postoji taj etno sajam, kontaktirala Mirjanu Lukić, ona gospođa me je uputila i rekla je da je to sajam baš konkretno to što ja radim i da bi bilo lepo da se pojavim. Ja sam s jednim koferom se pojavila, znači i mnogo su bile one daleke stepenice kad siđete na gradski prevoz pa dole i onda sam u jednom trenutku pomislila da li je ovo ovako teško, ali izborit ću se. I tako je to i bilo. Jeste imali podršku muža, dece? Bez podrške kompletne porodice, bez učešća svih njih, ne može da postoji uspeh. Hoćete šaljati decu u grad? Ne, deca su totalno uključena u to, oni vode to i oni sad distribuiraju robu u Beogradu, u Novom Sadu. Oni sada mogu sebi da priušte i putovanje i odlazak turistički, ali se vraćaju u svoje selo, u svoju proizvodnju i sebi obezbeđuju ono što je potrebno za njihov život. Gospodin Matić je dao jedan fenomenalan primjer i duboko me je zamislio. Ljudi koji imaju 100 i 120 hiljada dinara platu u gradu kažu da su uspeli. Međutim, istina je da je to cena jedne potrošačke korpe mesečno za tročlanu porodicu. I mi kada odemo sa mnogo manjim i mnogo većim platama, za nama ne ostaje ništa, plot. Eventualno neko putovanje na rate, na popuste i ta sećanja. Vi odalji Bože kada odete, šta sada u ovom trenutku ostaje za vama? Pa ja ću da vam kažem, ja iz jednog ovog ugla sada, ja mogu da kažem da sam zadovoljna u smislu da su deca se usmerila na pravi način, imaju u svom gazdinstvu, na svom imanju svoju malu fabriku, porodičnu fabriku, koja traje već duži niz godina, koja ima posla tokom cele godine i ja sad ne mogu da kažem da se govori o nekim ogromnim ciframa. A da li je, recite mi, da li je to malo da jedna porodica može pristojno da živi od svog rada? Za mene je to... Prvo mi recite kolika je ta porodica, jer mi želimo sve veće stanove, porodice su nam nešto sve manje. Kolika je ta porodica i konkretno koliko je pod jednim krovom? Pa pod jednim, sada je ćerka udata, imam unuka malog, ali znači šestočlana porodica. Sve krva, sin, ćerka, suprug. Svaka vam čast. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Alo. Dobar dan, izvolite u programu. Ovdje je Kruševac. Dobar dan, Kruševac. Ovdje je Hepi. Znam, prvo pozdravam voditeljku. Hvala. I sve ove dobre žene, lepe. I prave dame. Dame i na posao da pozdravimo moju iz Vlaca zemljakinju. Iz Blace, me čujete? Čujemo vas sve. Dobro, dobro. Zahvaljujem. I da je pitam nešto ko mogu, kad ovo što sprema i sira i pekmez, tako. Dobro. Ali mogu da dobijem? Ne, u programu ste, vi slobodno pitajte, šta je vaše pitanje? Sada vas slabije čujemo, recite nam šta je pitanje? Pa da pitam moju zemljakinu, je li sprema ko neka smo mi spremali i tako. A za kuću odvojeno, da li sprema zimnicu i to? Da. A pa evo sad ćemo da je pitamo odmah. Dakle, vi niste otišli da doradite nokte ovolike i kažete, pa ja sam sad gazda, pa ja sad imam fabrikicu. Ja sad, nego spremate i dalje za svoju kuću? Pa mi ne spremamo posebno za našu kuću. Znači, to što je za potrošače, to je i za našu kuću. Znači, ono što dajemo... Da ste sad napravili, rekla. Ono što jede vaše unuče, to vam je i u prodaju. Apsolutno, apsolutno. Čekajte, moram da pitam, je li to kod vas slučaj? Apsolutno jeste. Isto? Znači, nije istina da se pravi jogurt od dodavanjem brašna, da se mleko pravi od mleka u prahu? Nije tačno. Znači, naši proizvodi... Naše mlekare su prirodni proizvodi bez konservansa, bez ikakvih dodataka. Znači, te sve proizvode koristi cela naša familija. Imam i za vas jedno isto pitanje. Govorimo o kvalitetu života. Kvalitet života je kvalitet dana i sati provedenih sa svojim decom. Ljudi iz velikih gradova u Srbiji izlaze iz kuće najkasnije u 8, ako je radno vreme od 9 do 5. Vraćaju se kući jako umorni, oko 6 uveče. To kašiku ne vidi po 5 dana, to sazna za ocene kraje meseca, to ne zna s kim se deca druže. Kakav je život po tom pitanju, kvalitet života po tom pitanju? Pa dosta dugo treba da koristi, da to vreme posvetite i poslu, a i porodici. Znači, to najvažnija je neka organizacija. E su vama deca na oku svo to vreme? Moja deca su velike, ja imam i unuke. A jesu vam bili dok ste sve to stvarili? Pa ja sam se trudila, ja sam radila dugo godina u zdravstvu, jedno 20 godina. Znači, moj suprug je počeo 93. godine i nismo hteli u isto vreme, ja i suprug, da se upustimo u taj biznis. Znači, ja sam ostala da radim u zdravstvu, a on je krenuo. Znači, naša mlekara je jedna od prvih privatnih mlekara, tad i nije postojalo puno privatnih mlekara i to je bio jedan bum u našoj porodici. Recimo, moja svekrva je bila zapanjena da moj muž napusti državnu firmu i da krene u neki biznis, jer njen moto je bio to, radiš u državnoj firmi, dođeš kući, ručaš, uzmeš dečicu za ruke, šetaš dečicu, dođeš kući, spavanje i to. Tako da... To je bilo vrlo onako diskutabilno, da li ćemo oboje... Rizično? Rizično, jer onda u ono vreme to je baš bilo onako, da vam kažem, onda sam ja ipak rešila da ja ostanem još malo u zdravstvu. Sad ću da vas pitam. Zbog dece, znači, morala je da bude neka kontrola. Da smo oboje bili u tom poslu, znači, deca bi bila možda prepuštena u ulici ili već gde, nemate nikakvu kontrolu, onda sam ja... bila ta koja sam kontrolisala decu i radila, a on je bio taj koji je sam i razvozio mleko, i otkup, i razvoz, i sve. Jasno. Napravit ćemo sad jednu kratku pauzu, 1 minut, mali sudar sa ostatkom sveta, najnovije vesti Slađana, pa nastavljamo onda razgovor. Slađana, izvolite. Aleksandra, jeste vi bili u braku kada ste imali tako divne države? Vi ste radili kao pravnik u javnom sektoru, ali tako? A vaša supruga? Isto u javnom sektoru, kao arhitekt. Kao arhitekt. I šta je vama falilo da ovo što kažu ove žene, dođete kući sa posla, izujete se, pola sata kukate kako su vam male plate, pola sata sat, prebacite na neku seriju i prosto živite tako u svojih 30 kvadrata koje ćete da otplaćujete pola života na kredit. Šta je vas nateralo da se pokupite i odete na selo? Pa da vam kažem, hteli smo više vremena da provodimo jedno sa drugim zajedno. Upravo to, dođemo u 5-6, vidimo se, ne vidimo se, hajmo na spavanje. Niste se valjda iz ljubavi uzeli? Pa recimo da jesmo. Da, dešava se. Dobro, ajmo dalje. To je početak. Tako od tog početka smo krenuli. A i ove dve žene mi nešto frcaju tu od ljubavi. Moj muž, ja ne znam šta je s ovim ljudima van grad. Sve, možemo sad, dobro, ajde. Imamo vremena za ljubav, onda to je to. Pa izgleda da je to. Zapravo to je suština sad. Ljubav, iz ljubavi smo počeli nešto da radimo, stvarno bez plana, bez ideje, bez... Onako krenulo se, možda je malo i naivno grlom u jagode, ali je neko tu gore i da pogleda, da pomogne kad malo zapnemo, onda taman dobijemo to što nam treba malo. Ili energije, ili dobre volje, ili neke pomoći. Sajam, zaista mi smo sajamo počeli. Slučajno smo otišli sa nekim paprikama koje su bile punjene sa sirom i pojavili su dobri ljudi iz fondacije jedne i pomogli su nam da kupimo prvu našu mašinu. Ta šerpa više nije bila mašina, bila je sad mašina. Oko nje je bila opšta radost, došla mašina. Čuvate šerpe, vi se šerpe. Apsolutno. Gde je vama šerpa ta prva? Tu je. I vi ste se čuvali. Kad se rade nove recepture, ona mora da se koristi. Isto čuvate šerpe. Da, apsolutno. Tome se rade nove stvari. Da mi je da vidim te šerpe. Recite mi, vi ste otišli već na neko imanje ili da li je postojala neka ona infrastruktura, osnova gde ste se vas dvoje pokupili i otišli? Sve to što smo mi radili nije bilo normalno. Ljudi su rekli da gajiš koze treba ti hektari. Mi smo gajili koze na nekih 10 ari. To sad ljudi znaju koliko je to malo. To je bila kuća u kojoj smo mi živjeli i bilo je pozadi mesto gdje smo držali koze, a mesto je bio plastenik koje smo mi kupili, izolovali ga staklenom vunom, obradili ga žicom i pustili koze unutra. Ostalih paleta napravili jasle i počeli se bavimo tim. Verujte mi, ja kad sam vidio tog taj dan jarca, ja sam mislio da je meni tu negdje pred kraj prilike života. To je to. Stigao jarac, kada je on na mene onako iz kamiona, onako... Gledam ja jarca, gledam on mene. Ja njega nekako na distanci, ali nekako preživeš po nas dvojica. Uz prve suze, kada je prvo jare nije preživelo, već sutra sam htio da prodajem koze, jer nam je prvu noć jednog jare uginulo tokom tog jarenja i svega toga. Ja sam to bio frast, potpuno član porodice nestao. Sam mi reći, sahranio si jare. Je li obeleženo mesto? To će Jelena reći tačno šta je sve radila, ali ona je vrlo to emotivno živjela i odatle se krenulo u neki put. I sada to negdje jeste da mi napravimo spoj ta dva sveta. Sveta u kome mi hoćemo da bude sve bajkovito, da mi zaista tu robu na Vračaru prodamo nekom po kvalitetnoj ceni, lepo upakovano i da nam omogući da mi nastavimo svoju bajku da živimo. A da mi njemu damo nešto što nema vremena da on sam ode na svoju manju Batočinu ili u moju Loznicu i da tamo uradi u svoje bašte nešto svojim rukama ili da se sve manje i manje baka, nažalost. E to je negde naša misija. Skupimo mleko kod koza u Vojvodini, preradimo ga kvalitetno, upakujemo kvalitetno i stavimo na rafu u nekim marketima. Pa kako vam ide? Ja sam zadovoljan. Prilagođavamo se. A je li ona zadovoljna? Pa zadovoljni sa mnom, što najbitnije. Reći ću ga, opet ljubav pa ljubav. Pa malo šta ćeš. Pa ne mogu ja to tek tako da slušam. Nije to društveno prihvatljivo, pravo da vam kažem. Živi se u gradu, gledaju se serije, gledaju se reklame, troše se pare na prolazne stvari i radi se za drugoga. Molim vas, ne možete da... Da li se bojite konkurencije? Dakle, sada kada su vidjeli vas i vašu porodicu, sigurno će komšiluk reći kao, pa dobro, mogu i ja ovo. Jel se bojite toga da ljudi iz vaše kraja krenu od rada i da vas negde stignu ili da vam postanu konkurencija? Ne, uopšte se ne bojim konkurencije. U ovoj oblasti... Još mi recite da se slažete s komšijama pa i da pomožete drugima. Dobro, vi ste već odgovorili na moje pitanje. U ovoj oblasti, znači kad je u pitanju ova prerada, znači ovaj način, ova hrana, toliko je to širok pojam i oblast da ima prostora za sve. Ali samo pod broj 1 kvalitet i to je osnova svega. Hoćete reći nekim drugim ljudima kako da se organizuju ili se to krije kao tajna? Ne, ja, evo baš profesor je upoznan s time, mi ispred lokalne samouprave sada animiramo i sada smo obezbedili prostor na sajmu etnohrane i pića i sva ta gazdinstva koja su krenule i ole neke prerade, nešto što je u začetku, želimo malo da ih odsnažimo i organizovali smo sajam i oni će tu da plasiraju svoje proizvode i da se prvi put sretnu sa ljudima, sa proizvođačima i da im bude to jedno novo iskustvo i jedna odskočna daska za dalji za dalju proizvodnju. Kada ste prešli, kada ste rekli ja više neću da budem medicinska sestra, znate onaj trenutak kada se na papiru podnosi pa dobio potvrda o otkazu, to jezivte toliko nepoznatog toga ispred ljudi. Da li ste se kajali, da li ste se prepali, odustali ste od prilično komfortnog života? Pa nisam se pokajala zato što već je situacija u zdravstvu bila, već i znate kakva je sama situacija u zdravstvu. Vi ste trebali da ostanete tamo i da kukate sa svima ostalima? Ne, ja ne bih ni mogla da radim jer ja sam baš završila medicinsku školu u ono vreme kada je medicinska sestra bila, kada nam je uzor bila Florence Nightingale, kad je bilo svega dovoljno i zavoja i injekcija i lekova, a sada je svega toga u bolnicama nedostatak. Medicinska sestra je uvek prvo, kad dođe ujutru, radila negu bolesnika i zna se sve, išla u vizitu. Da vam nedostaje to posao? To je medicinska sestra, uvek medicinska sestra u duši, ali pošto smo već počeli da se bavimo ovim biznisom, moj suprug je ustaje ujutru i prvo što je išao u otkup mleka, počeli smo sa 50 litara, oni su počeli sa jednom šerpom. Mi smo počeli sa jednim malim duplikatorom od 200 litara. Prvi naša prerada jogurta je bila 4. jula, kada je profesor Puđa sa Poljoprivrednog fakulteta došao i pokazao nam kako se pravi jogurt. I tad je, to je nama i dan firme, 4. juli, i onda smo krenuli. Svi su onako malo sa podozrenjem gledali ko je to mlekara, šta je, granice, mislim, šta je sad to, mislim, odakle je to, šta je to. Mi smo išli, faktički nudili smo i besplatno, od prodavnice do prodavnice. Besplatno? Besplatno, da probe naš proizvod, znači davali smo prvo na degustaciju te naše proizvode, da ljudi vide šta je to, jer onda to u to vreme nije postalo. Jeste se plašili neuspeha? Znate koja je razlika u državnoj službi ili kad radite za drugoga, ako firma propadne, vi promenite firmu. Međutim, kada čovek krene od svog gazdinstva, ako propadne, propala je cela porodica. Ja razumem kada kažete užasno je naporno, previše se radi i to što često pominjete strpljenje, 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 to zvuči lako, to je najteži deo. Da li ste se nekada prepali toga da, ovo je kraj, pravo je vreme da odustanemo, da ne bi napravili veći haos? Imali smo mi i neuspeha. Dosta u proizvodnji, ali nikad nismo. Kako izgleda atmosfera u kući kad se desi neuspeh? Onda obično, znate kako, neuspeh kada radite za drugog je da dobijete otkaz ili ne dobijete unapređenje ili nešto slično. I onda kreće neka tenzija po kući, ali možete da se odredite. Evo, Jovana, jednu ću samo da vam kažem jednu situaciju, recimo, gde je bilo, gde smo mi radili samo, recimo, u početku za jednu, dok nismo počeli sa malim prodavnicama, mi smo radili samo sa klasom. I preko noći se promenio direktor i rekao je više nećemo te vaše proizvode, hoćemo neke druge. Znači odjednom otkup mleka, prvo šta ćemo sa mlekom, drugo šta ćemo sa ljudima koji su zaposleni tu. Svi radnici su rekli mi ćemo da ostanemo da radimo, naći ćemo, moj muž je išao od prodavnice do prodavnice i tako smo i počeli sa malim i onda je to bilo naravno učenije, znači ne treba raditi samo sa jednim sistemom, nego treba raditi sa više malih, pa mislim, neuspeh neće biti samo na jednom mestu, nego... Znači, te početničke greške, za to ne postoji škola, to mora da se proživi. Jeste. To su te dečije bolesti. To se, pretpostavljam, i vama desilo. Jeste, jeste. Mi, inače, naša ideja je više raditi sa tim manjim, zato što veliki sistemi gutaju male i bolje je raditi, naša praksa je pokazala, da sa više manjih tih firmi nama više odgovara kao manjim. Znači možemo da ispratimo, nije tu neki velik rizik, znači u smislu vi možete da napravite jednu grešku sa jednim kupcem, ali ovaj drugi je već tu. A ako date robu jednom velikom i on proda to za nekih 15 do 20 dana i traži, a platit će za 45 dana, ja, vi morate to sve ponovo da uradite, vi kao mali ne možete da uradite. Znači, korak po korak, nešto što je sigurnije, stabilnije. A da se vratim na ovo, uopšte nije bilo jednostavno. Bile su i prevare i neplaćenih računa i sve to, ali znate kako, kad ste zajedno sa svojom porodicom, pa onda to nekako prebrodite, znači svako jutro je pametnije od večeri, pa iz početka, sa puno opet rada i tako. To je opet, vi zagovarate ovo što priča Aleksandar, ja volim svoju ženu. Dobro, ja nisam to. On je mlad čovjek, tako da... Sve od neke ljubavi. Moram da vas pitam čisto red ilustracije, prije nego što pređem na razgovor sa profesorom koji će malo konkretnije da pomogne ovim ljudima koji su sad na selu. Mislim da će vam odgovor biti lak. Koji je najveći luksuz koji ste svojim radom stekli? Hoću da se pohvalite da sada ljudi i oni koji žive na selu i koji se sada lome, da li da se bave svojim proizvodnjom, da prosto požele. Ne mora da bude vama, mogu i vaša deca. Eto, snaje, nije ni bitno. Koji je najveći luksuz koji ste svojim radom stekli? Putovanje, stambeni prostor, bilo šta što ste obezbedili kroz Drenjinu, kroz šljivu, kroz mleko, kroz kozu? Ja samo mogu da kažem, ne vidim luksuz u tom nekom delu. Ono što je potrebno jednom mladom čoveku, oni sebi mogu da priušte. Ali za mene je dobra proizvodnja svake godine, usavršavanju tu proizvodnju. Meni je luksuz da dobijem dobru mašinu, da usavršim, da nadogradim onu prethodnu. Znači, mene to raduje. Znači, raduje da ja mogu da ubacim u proizvodnju, recimo, neku etiketirku, da ne lepim ručno. Za mene je to poklon. Da li me razumete? Znači, da mojoj ženici koja je tamo čistila papriku, pomognem, da ona ne može da očisti recimo 30 kg, da može 70, da bi ja mogla da napravim veću proizvodnju, veću količinu. Za mene je to luksuz, a to da sebi priuštim, mislim, normalno 10 dana odmora, to je sasvim normalno. Vama je to sasvim normalno, a vama? Mi isto možemo sebi, mislim, nismo kao obični ljudi koji rade i koji mogu da idu 2 puta na godišnji odmor, i mi isto koji u privatnoj firmi radimo, ne možemo sebi da priuštimo da odemo sad mi kad hoćemo, jer isto moramo da napravimo neki plan, znači u proizvodnji imamo i mi obaveze kad je ovo, kad je ono, znači nije to sad da mi možemo, normalno da mi imamo mogućnosti više nego ostali, mislim, da sebi nešto priuštimo, ali recimo da uložiš i to što zaradiš, znači moraš da uložiš i u neke druge nekretnine. Recimo mi obrađujemo 300 hektara zemlje. Moj sin ima voćnjak koji ima 90 hektara voća, jabuke. Imamo restoran, imamo, ja recimo, pored ovoga sada imam jedan mali restoran, ako, mislim, ne mogu, nego kažem da je to sad luksuz, jer i tu treba da se radi. Znači, ja sad imam jedan mali restoran koji se zove Kuvarica, gde samo u gradu možete da kupite kuvanu hranu. Ne zaustavite se. Aleksandro, svi ovo hoće još da radi, ovo hoće ljušti paprike, ovo hoće da ide u restoran, hoće... Ajde, valjda me ti razumeš, ajde, tu smo negde. Da li tvoja žena sada živi bolje nego što je živjela ranije kao arhitekta u javnom sektoru, dođe kući iza se kaže ogolio mi se lak. Evo, sve mu smešno. Kako bi to, zato što je to bilo pre 4 godine samo, sve potpuno se vraća, mi se slike. Sve se vraća i šta je to zapravo, kada radiš svaki dan, zaboraviš odakle si krenuo i zaboraviš šta je to. I prosto sad kad vi meni date primer, onda shvatim zapravo, ako sam neku poteškoću imao sinoć ili juče u proizvodnji, nije htjelo ovo, nije htjelo ono, sve to bre, sad super je, to je sad naše. I nama je najveći luksuz zapravo, mi smo od pre godinu dana otvorili novu mlekaru na Fruškoj gori, od 8 km od Inđije, od autoputa hoće izlaze Inđija, imamo oko 1000 kvadrata novih objekata, 1 hektar građevinskog zemljišta našeg, sa izlazom na pašnjak. Što bre za par godina svi bre neki bogataši ovde. Pa da vam kažem, i to je potencijal za budućnost. Znači, kod nas su vinogradi, voćnjaci, vinarije, etnoturizam, poseta, to je ogrom potencijal za budućnost generacijama koje će doći. A šta će od toga oni da iskoriste, na njima je. Mi ćemo dati maksimum da svaki svoj dan iskoristimo u ovom životu, da tamo bude zaista ugodno i vama. Da radite na crveno slovo? Na crveno slovo radimo smo juče. Mi radimo. Svi radite na crveno slovo. Radite nedeljom. Mora da radimo. Nedeljom. Sinoć sam do 2 sata radio. Radite na državni praznik. Da. Radimo. Nama se krave muzeju svaki dan. Nemaju praznik. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Iz Šapca, Živorad Timotić. Hoću da podržim televiziju Hepi što ima jako dobar program i sve ove koji su došli kod vas, to je dokaz da se na selu može lepo živjeti, ali puno raditi. Ja se bavim pčelarstvom. Nemam nikakvih problema da prodam med na tegle jer zavisi samo od kvaliteta. Dobro. Ja poznajem dosta ljudi koji žive na selu, koji imaju odlične proizvode i imaju jako visok standarde. Imam vremena i za more, imam vremena i za skijanje, ali samo lepo napraviti raspored i svi u kući da rade. Pozdrav televiziji i pozdrav svim gostima. Hvala vam puno. E sad, dajte recite mi, moram da pitam zbog opstanka, hoćete mi reći, je li ovo neka izmišljena emisija, su ovo neke izmišljene priče, sad jednom čujemo to, ja razumijem kad se ljudi žale na subvencije, razumijem kada imaju probleme sa raznim planovima, sa infrastrukturom, sa putevima, školama, domovima, zdravlja i tako dalje. Ali je činjenica i to da ovi ljudi nisu naslednici, niti je bilo ko od njih nešto ukrao pa uložio. Hoćete da mi objasnite gde je onda problem sa ostatkom Srbije, gde to zapinje? Ja ne verujem da su ti ljudi lenji, daleko od toga, ali kako je onda njima neisplativo? Evo, jedino nemamo sada u ovoj postavci u studiju nikoga koji se bavi stočarstvom. Da li je to možda onda ne, mislila sam na svinjogojice trenutno, baš zbog konkretno na svinjogojice sam mislila da pređemo na taj. Možemo na kraju i to da dotaknemo se. Ajde. Prvo, kolega se u primarno bavi stočarstvom jer drži koze. Jeste, da, ali je dodao preradu. Drugo, ja sam u fazi izrade farme koza sa targetom negdje do 500 komada. Manite me targeta, jer ste vi meni, dakle, vama pare. Jeste vi podigli kredit ili vam pomogla država? Ne. Ja sam 56 godina državi plaćao poreze i doprinose, naplatio 48. A za 8 se sudim, ali to nekom drugom prilikom. Odnosno, pokušavam da ostvarim. Međutim, pazite, rekli smo malo pre škola. Čovjek se školovao za pravnika. On je dijametralno sebe izučio i naučio na tom fakultetu od, na primjer, nekog pravnika, njegovog kolegi iz Beograda, ne spominjemo imena, koji je osnovao 4 mlekare i u sve 4 mlekare zatvorio i ostao svim seljacima dužan za mleko. Isto je kolega pravnik. Znači, on je izučio struku kako da nađe rupu i krivinu, da prevari seljaka i da seljaku ne da ništa i da ponosno vozi nekog BMW-a, džipa, ne znam ni šta i tako dalje. Znači, nebitno. Kolega je završio fakultet i otišao je da radi nešto zašto nije školovan. Može se reći da je on pogrešno odškolovan i onda našao sebe i država bacila neke pare. Ali stoji još nešto. Stoji da mi moramo pružiti tom narodu priliku. Ova, na primjer, manifestacija upravo pruža nekome koji je nešto proizveo od jedne šerpe da izađe da prikaže. Mi sad imamo manifestaciju koja ujutro počinje, koja ima 460 izlagača, slažem se s vama, i Italija, i Grčka, i naše zemlje okolo. Pre svega naše zemlje, mi moramo, sad me opominju, moramo da napravimo onu pauzu za reklame, ali i u nastavku ćemo imati još gostiju koji zaista, znači, može se. Ja ne kažem da neko kuka neopravdano, daleko od toga. To su ljudi koji su bili gosti i koji su vrlo racionalno govorili o otkupnim cenama od kukuruza pa do tih presića o kojima sada govorimo. Ovo je samo druga strana iste te priče i evo, kroz polove, generacije i kroz sve razlike da pokažemo da se stvarno može. Reklame, pa nastavljamo razgovor. Evo, nastavljamo, malo smo promenili sastav, zato što je ovih primjera očigledno ima mnogo više nego što smo mi mislili i ja ću da ponovim, svi koji vole ono ispovest, ova ispovest, ovo je ispovest ljudi koji su uspeli na selu da žive onako kako zamišljamo selo u Engleskoj, recimo, da to bude neko sa nekom titulom, pa evo, znači da smo mi neka tu britanski džepić, možda bi ovo bili lordovi, zašto da ne. Ušao je Miloš Petković, proizvođač i prerađivač voća i povrća Topola. Dobar dan. Dobar dan. Kakav je to imidž? Kakva je to košulja? Pre svega, ja sam direktor srednje škole u Topoli, koja ima delatnost i poljoprivrede i prerade hrane. Ma kako to srednjoškolce terate da rade? Pa to nije dozvoljeno. Kod nas čovjek mora da potpiše dozvolu da mali uzme motiku u ruku. Ne smiju stablu u školskom dvorištu da zasade dok nije tata rekao ili mama potpisali da nije tako opasno držati motikicu. Pa vidite, u Šumadiji je drugačije. Nije valjda. Ova je odeća košulja, šumadinska košulja, tako smo i šumadinci spremni da budemo i preuzimljivi i da radimo. Deca od malih nogu kreću kroz školu, osnovnu i srednju, pomažu u uređenju dvorišta, a posle već u srednjoj školi, kao kod nas, srednjoj. Mi smo škola mešovita, znači imamo poljoprivredu i gimnaziju i mašinske zanate. I vi proizvodite kadar koji se zove srpski domaćin. Može se reći. Ili imaju vaše deca tu želju pa kažu kako preko interneta da zapalim odavde što pre, vidi Amerika, MTV, Kanada, pa to ne znam, stanovi od stakla, ili su zadržali ono šumadijsko, domaćinsko, da ulepšaju svoju kuću, svoje dvorište, povećaju imanje i da ne obrukaju dedu. Baš tako kao što kažete, Topolci imaju tu tradiciju, neguju tradiciju, duh Srbije, duh srpstva, da kažem da ostaju svoj na svome, da ne obrukuju dedu i pretke, a da se bore da ostave i potomstvo gde su i ponikli. Tako da Topolci neguju tradiciju vinogorja, proizvođača stočarskih, a već su postoje i prerađivački brendovi. Tako da deca naša od nedavno krenuli su sa mini preradicom, da kažem nekom. Mi smo registrovani kao jedna učenička zadruga, ali... Učenička zadruga? Učenička zadruga, da, pri školi. Pa vaše deca nemaju slobodnog vremena. Imaju i te, kako, veruju. Čekajte, pa kada će oni da krenu da se drogiraju, da se ne vraćaju kući do 4 ujutru? Kako oni to troše? Ne troše pare na telefone, nego učenička zadruga, pa tim rukicama još i prave nešto od dedinih stabala. Mi smo samo njihove ideje pomogli, podržali. To su sve njihove ideje. Sve, ova i slatka je varija. Ovo je učenička zadruga, pa ste još zadenuli ime, ni manje ni više nego po kralju Petru. Škola nosi ime. Škola nosi, pa dobro, i učenička zadruga. Pa oplenačka vizija. Vi imate i viziju. Oni su mladi vizionari. Mladi vizionari, šta su oni ovde stavili u teglu? To je ljuto grožđe, tako zvano. Evo, molim vas, ko nije video do sad ljuto grožđe, ja mu preporučujem da nauči od deca, od mlađih od sebe, šta je ljuto grožđe. To je proizvod veterinara, znači mojih veterinara, nastavnika, veterinarske grupe predmeta i njihovih učenika. Šta je ovo? To je slatko od šargarepe. Ne, pa nećemo tako, ljudi, o čemu mi pričamo. Tako je, tako je. Slatko od šargarepe. Slatko od šargarepe. Ajde da vam verujem na reč. To je delo Engleza, profesor engleskog jezika i đaka, recimo. Profesor engleskog jezika je naša kornjišone. Znamo, ljuta papričica. Čekajte, mora da vidim i ovde, sve ste mi zainteresovali. Šta je ovo, orasi? To je slatko od dunja sa orasima. To je recimo delo, da kažem, projekat svih slatkih proizvoda profesorke ruskog jezika. Ruskog? Tako je. Šta ste vi, šta radite vi po Šumadiji? Dobro. Slobodno vreme deca provode u zadruzi, u toj mini radionici, koja još ne odgovara standardima svim koje iziskuje zakon. Ako sad kažete evropskim standardima, ja ću da stavim tako. Ne, ne pominjem evropske standarde i bežimo od te standardizacije. I meni malo od toga zaigra. Ali čisto je, uredno je... Znaju te deca rakiju da naprave? Kako da ne? Znaju da, mala deca... Mala, veliki domaćin. Božo Vlačić, dobar dan, odakle ste nam vi došli? Dobar dan, ja sam došao iz daljine, Boga mi, sad na Republike Srpske iz Trebinja dole. Iz Trebinja? Jeste. E sad, znači vi se bavite čime? Imate sir u mešini ili duvan? Šta je od ta dva? Pa slušajte, pošto je Trebinje po svemu karakteristično. 265 do 270 ima sunčanih dana. Dosta je vinara, dosta je, šta ja znam, ovih medara, dosta je ovo. Ja sam prije 12-13 godina počeo da radim jednu karakterističnu vrstu voćke, što samo i kaže da je ona koliko je stara. To je prva odeća Eve i Adama. One list smokve što su stavili preko piše, preko stidnog dela. I vi se uhvatili da se bavite. Hoćete mi dati jedan vaš proizvod? Ako imate smokvu, vi možete da imate šta? Imate smokvu i imate suvu smokvu, je li tako? I nema dalje. I nema. Međutim... Ali da bi dobio svježu smokvu, treba ima sadnicu. Evo, izvolite, sadnicu smokve. A imam 9 autoktonih sorti smokava, uglavnom što mi je osnovni cilj za stare autoktone sorte zadržim. Ja znam imena po našim starim, ne znam latinski ili nijednu sorte. Ne, za Trebinje vas pitam. Pa za Trebinje to i kažem. Ajde sad recite mi, osim sveže smokve i suve smokve, šta vi još od smokve, šta su stari Trebinjci to vama preneli da može da se napravi? Pa vidi da znate i ono mlijeko kad uberete liš. Ono belo? Belo, jeste. I ono je lijek, recimo, za žuljeve, za to malo... Ali vi ste, to u flaši, to je sigurno rakija. Mi kad god vidimo voće, mi prvo probamo napravimo rakiju. Ima li neka smokovača? Pa ima. Ima? I to suve smokve, najkvalitetnija rakija. Pogledajte cijenu, pa ćete vidjeti koliko je kvalitetno. Ja se po ceni vidim. Vi u Trebinju niste skromni. Slušaj, ako ne znaš šta je dobro, znaš šta je skupo. Cipele kad kupiš, odako. Jeste. A hoćete mi reći, vi ste napravili i sirće od smokve? Jeste, jeste. Ko je vama rekao da se smokve pravi sirće? Pa probao sam prošle godine da dobiju Adama. Šta vam je Adam? Pa Evin partner. Evin muž? Jeste. A šta, kako to? Znate šta me zanima? Kažu da smokva je vrlo komplikovana zato što je smokva u stvari nije voće. Smokva je cvet. I onda postoji jedna osica, smokvina osa, koja uđe, smokva je zarobi, pusti neke kiseline, svari tu osicu i tek onda napravi onaj divan plod koji je stvarno negde vanzemaljski i dobro je da se pominje u Bibliji jer drugačije ne bi moglo se opiše ukus. Pa to je... Znači, istina, i smokva je cvijet, ali mora isto imati mužjaka. Znači, ima i muška i ženska smokva, isto ko ste pivio, jeste, jeste. Jer muška smokva, na muškoj smokvi se stvaraju te mušice koje i te smokve ne dočekuju zrenje, nego opadaju prije sa zrenja. To je kod vas čist ljubavni film. Kod vas cela proizvodnja zavisi od ljubavi, što bi rekao Aleksandar. Pa vidite, sve što se radi s ljubavi, to mora i napredovati. Vi imate sušenu smokvu, je li to od lista, je li to... Ja sam rekla odmah, čim sam vas videla, ja sam rekla to mora da je duvan, a ovaj čovjek je došao iz Trebinja. Ali nije duvan, to je suva smokva, u stvari suv list smokve, čemu to služi? To je jako dobar čaj. Za koga, za? Za dijabetičare, za... I prodaje se, jel? Pa dobro, ja dijelim letku, ako hoće da kupi, može kupiti kod mene. Ja svakome dijelim papire da vidi koliko je zdrav, da pročita malo listu smokve i tako. A šta je to mutno, pored sirćete od smokve? A ovo je, ne like, nego sirup od lista smokve. Znači, to je ta smokovača? Jeste, ovo ću pokloniti kasnije gospodinu što kašlje. A, to je protiv kašlja? Jeste, jeste. Dobro, da, možemo i sada načine da popije. Recite mi, kako je Trebinje? Trebinje je vrlo razvijeno turistički. Ima jedno od najlepših pijaca koje sam ja u životu videla, ali se sve nekako bazira na tom siru iz mešine i duvanu. Kako su vas Trebinjci, vaši domaći, podržali ili komentarisali kada ste vi rekli, ba ja od smokve ću da napravim, pa kad ste krenuli da napravim sirće od smokve, pa ste tu krenuli u tegle da pakujete. Šta vam je to zeleno, to najmanje u tegle? A ovo je brašno od lista smokve. Brašno od lista smokve? Jeste, jeste. Ko je vas naučio da pravite brašno od lista smokve? Slušaj, nije... Baka je, ona je žvakala ponekad, ono, dosadno je bilo, onako list svježi i malo žvakala, pa bi ga ispominala. I to ima sve te tvoje, za bronhije, za to. A mene su malo Japanci pratili u mom projektu, oni ne bacaju ništa. Ko, Japanci? Jeste. I tako da ne bacaju ništa, pa su mi savjetovali i da radim brašno jako dobro, koji je za bronhitis, zasmu, dodatak jelima, kad pravite palačinke, pa onda malo ubacite to brašno, da vidite ukus i da vidite sve kako se to mijenja. I onda je Trebinjac poslušao Japanca, setio se babe i napravio brašno od smokve. Koliko dugo radite? Pa ozbiljno se radi jedno 12-13 godina, znači, a još čirom sam vozio svježe smokve u Dubrovnik, kad to kao mali, znači porodica baš smo... I Šukun, džed, svi smo na temeljima gdje je Šukun, džed stvaru jeste. I možda, ako ste bili u Trebinju, ja sam ispod Gračanice gdje je sahranjen Jovan, prenešene mošti Jovana Dučića, tu je bilo groblje naših, selo Gornje Police, naših 27 domaćina, tu je bilo groblje do 906. Pre 12-13 godina ste vi počeli da se bavite ovim? Jeste, važda smo imali smoka u Čošku i to što ja znam. Važda smo imali 40-50 smokava ali nije to bilo plantažno, ja sam odlučio i da... Koliko ste godine imali kad ste odlučili? Pa ajde, moramo da kažem. 95. Što znači da sada imate? Pa, 70, blizu 70, blizu 70. Uglavnom u penziji sam, još 6 godina sam u penziji. 6 godina u penziji? Pa ja, 40 godina radnog staža i 3 mjeseca. Vozili ste čiru? Ne, ja radio industriju alata, pravio burgije. Pravili burgije? Jeste. Jel vam nedostaje to pravljanje burgije? Dođete kući i izujete se kakve smokve, kakva lišća? Pa nije, ja sam crto, ja sam inače mašinski pećar po struci i tako da sam... Ali kad je čovjek sam svoj gazda, šta je prednost? Pa slušaj, to je najljepše ljepeta, nemaš radno vrijeme. Kad se radi, radiš, kad se ne radi, ne radiš. Ako što propane na tvoju štetu i to je to. Ne, to je sada priča iz Trebinje. Ja sam čula ovdje u centralnoj Srbiji, radiš i kad ne radiš moraš da radiš i kad je crveno slovo radiš i kad je nedelja radiš, a vi Trebinjci kad ti se ne radi, ne radiš. Slušajte, to je tačno. Mi je isto tako, rekao je naš vladika, kaže čim prođe služba i slobodno uzmite raditi, jer bolje raditi nego pružati ruku meni. I to je sigurno jedna istinita... Pa kako sad mi da se vadimo na crveno slovo, mi ni zavese nećemo da opeglamo, kažu ne valja se. Slušaj, po rukama čini mi se da se i vi rođeni na selu, za pitanje kako nam reći, imao sam fin odgovor. Evo ja ću da vas vratim za sve. Prvo mi meni recite koliko su stari temelji kuće u kojoj vi sada živite i koliko je generacija pod istim krovom? Preko blizu 200 godina, ako ne i više. Na istim temeljima. Moj pradjed je imao titulu glavnog župana 1925. A vi ako tako izgledate i ako toliko sada radite, sigurno nikad u životu niste zapalili cigaru, okusili alkohol, redovno džogirate. Pa i to zadnje nisam, ovo ostalo sve. Trebinje Dubrovnik 20 km. Ja sam 3 puta dnevno išao u Dubrovnik. Ujutru nosio paradajz iz pokoja da prodajem, poslepodne na kupanje, uveče u disku. A ujutru ušao sam u industriju alata. To je život. Aleksandre, moram i vas da pitam, da li se vi bojite ovoga, evo čovjek 70 godina, čujete vi šta on priča, jel vi planirate tako sa svojom ženom sa 70 godina da kažete, ja i dalje radim, ja i dalje, ma kakva penzija, čovjek 8 godina u penziji, evo ga sad na sajmu u Beogradu. Da se bojim da ovako izgledam, da bi Bog dala tako izgledam, da budem ovakve kondicije i sa idejama, to bi mi bio uspeh zaista u životu. Pa to jeste cilj, ostati normalno, ostati svoj i na kraju da kad podvučemo crtu jednog dana, sve te lepe emocije koje smo stekli u životu, ovakvi susreti kao što je danas sa vama i sa gostima, negde ostanu pečat u mom srcu da kažem sebi, rašta sam se rodio. Gde ste najdalje videli svoj sir? Kažu žene koje se bave šivenjem, prođu gradom, pa kad vide na nekoj ženi nešto su sašile, kaže to je najlepši osjećaj na svetu, prosto mi dođe da je pratim. Gde ste vi videli vaš sir ili čuli pa ste se... Da vam kažem, mlečni proizvod izvesti van granice Srbije je vrlo komplikovano. Potrebni su visoki standardi. Mi ćemo probati sa nekim inovativnim proizvodima liofilizovano voće s kombinacijom liofilizovanog mleka i tako dalje. Bili smo već u Moskvi na sastancima zahvaljujući ruskoj vladi u NDP-u i tu neka priča postoji. Ali to je nešto što će biti ako bude i kad bude. Ali verujte mi, koliko puta kroz Srbiju prođem i vidim u nekim delovima, recimo, oko Niša pa dole bili smo na zaplanju, na mesto gde je neko kupio u velikom trgovinskom lancu naš proizvod i onako sa posebnim žarom priča kako to naše kiselo mleko kozije ili ovčije posjeća na to nešto što je njegova baka pravila nekada. I to mi je otprilike cilj da jasno kažu ne, ovo nije industrija. Sad, da li je to lepo ili nije lepo? Da li je to u skladu sa većinom kiselo mlečnih proizvoda koji se danas pre svega od krave kupuju i probaju? To ostajemo kupcu, ali mi pravimo od kozijeg 100% mleka to što je koza. Evo, ove žene malo pre su rekle najlepšu reklamu svaka za sebe, što za džem, što za jogurt, to jedu njihovi unuci. I ne prave za sebe, za kuću, nego ono što je u proizvodnji, to se u kuću unese. Ja mislim da veće reklame od toga nema. Recite mi, kada ljudi šalju svoju decu u školu poljoprivrednu i u gimnaziju, oni već imaju neke stečene radne navike. I tu postoji jedan rizik koji postoji i u gradu. A zavisi i od kuće isto koliko i od škole, verujte mi. A to je da ne iznese nešto ovako, što je sam napravio. Ja sam prvo pitala čije je ovo s ovim karnerićima, ja obožavam ovo pakovanje. I da zaradu od toga potroši u kladionici, potroši na nešto što su pošasti 2019. godine. Imam osjećaj sad kad gledam vas, da ste vi negde rasterećeni, da nemate te strahove. Recite nam iskreno, srednja škola je u pitanju, veliki su to izazovi. Jel uspevate tu decu da kanališete ka nečemu, evo ja sam rekla za njih, reći ću i za vas. I za vas ostaju ogromni spomenici. U gradu šta god da uradiš ne ostavljaš za sobom ništa. A kada to radiš, to što vi radite, ostaje za vama ko je počeo. Pa za 3 generacije će reći ovo što ste vi danas rekli, moj je deda, moj je pradeda. Jel uspevate da ih, kažete, kladionica? Pa vidite ovako, cilj formiranja zadruge. Dečije zadruge. Učeničke zadruge. Meni se sviđa dečije. Dečije, nek bude dečije. A ne samo što je ministar pomenuo i stalno da trebamo formirati zadruge, da je to budućnost, jel te, i u školama. Sami smo našli model da je to najbolje, neka aktivnost među decom, da ih odvojimo od ulice, od kafića, od tih, da kažem, zlih stvari, današnjice, baš to angažovanje. Rekli ste da su deca imaju radne navike od kuće koje su poneli, deca su uglavnom iz seoskih sredina, ali imaju one deca koji su iz gradova, Mladenovac, Kragujevac, Aranđelovac. Pa vidite, u startu da. Novina je za njih da uđu u štalu kod krava, u tor sa ovcama ili u njivu. To prvo vreme. Posle srode sa svojim drugarima i ono što postoji jednom dušom dišu. Naravno, gledamo da što više poštedimo eventualnih povređivanja, ipak je to rad sa životinjama ili sa mašinama. Djeca su toga pošteđena. Ali ovim angažovanjem, rekli ste da će novac od tih prodatih proizvoda potroše za nešto. U kladionici? Ne, oni su shvatili da je to firma. Što jeste. Oni imaju ulaz robe, izlaz robe, razliku, rabat, znaju šta je avansno plaćanje, znaju šta je vremenski prenos sredstava. Znači, uče se da budu proizvođači. Znači, bukvalno je tako od starta kreću. E sad mi recite, pomenuli ste da je neko ušao prvi put u štalu i video kravu i tako dalje. U Šumadiji se nekada gazda je imao taj poriv i poznavalo se jačina svog domaćinstva po tome koliko ima volova. To je prosto bilo tako. Ako imaš vola, pa ne znam, za godinu, za 2, pa dođe tele, pa ima 3 vola, ima 5 volova. Dosta toga je bilo bazirano na stočarstvu zato što je od toga zavisila i poljoprivreda. Vremena su se drastično promenila. Kada ih vi preusmeravate, koliko ste upućeni na internet i na tome šta je potražnja na tržištu? Da li je to da neko napravi ljuto grožđe ili je na tome da podiže volove? Ili imate vi hrabrosti da tu decu uputite čime će sutra da se bave? Ili još opasnije da odu kući i kažu tati šta je pametnije u buduće da radi? A mi se trudimo da im pokažemo širok dijapazon, znači da im pokažemo šta sve mogu. I da kroz to školovanje 4 godine ko traje veterinaru, poljoprivrednom tehničaru, da se oni prepoznaju ili nađu. Mislim, teško je sada reći u ovom ludom vremenu šta je pametno, šta je profitabilno, ekonomski opravdano i slično, kako već hoćete. Ali Topola kao Topola, oni imaju primere da vide i od same škole, ali i od proizvođača u okruženju. A šta škola ima u vlasništvu od stoke, od zemlje, od voća? Mi imamo preko 70 hektara zemlje koju obrađujemo, koja nije u našem vlasništvu. Mi smo korisnici državne zemlje, sve škole u Srbiji. Imamo radnike, traktoriste, radnike na ekonomiji koji se bave poljoprivredom. Deca pomažu na samom krugu ekonomije, oko ishrane stoke, oko uređenja dvorišta, rada u plastenicima itd. Nismo veliki, ali smo lepa škola, da kažem. Mi imamo oko 500 učenika, naša škola broji. Tako zajedno, centar Šumadije, Srbije. Moram vas da pitam, da bi vi uspeli sa tom vašom smokvom, na tom ognjištu više 100 godina starom, vama trebaju društvene mreže, vi morate slikati to za Facebook, to mora da izađe na Instagramu, to treba neko da izabere te lepe flaše i to. Ko učestvuje u toj vašoj priči sa smokvama? Pa cijela porodica uglavnom. Pa koliko vas je? 8 pod jednim krovom. Koliko vas ima? 8. Pod jednim krovom, je li to 3 generacije? 3 generacije. Pa to nije moderno. Pa dobro, svaki ima svoj ćošak, ali uglavnom ako hvali i soli, ne ide se u gradu. Ja vas razumem potpuno, ali bilo bi negde logično da unuče živi u 30 kvadrata u Dubrovniku ili 25 kvadrata u Dubrovniku, nego da živi u Trebinju, pod istim krovom, na svom gazdinstvu i da se bavi ovakvim svojim poslom. Da li tražio neko od njih da zbriše tako negde u neki veći grada? Od moje porodice nikad niko nije išao preko... iz Trebinja nigdje, znači na temeljima smo svi. Evo ovih dana ste zbog ovog sajma u Beogradu, jeste se unervozili? Nisam. Ja sam doveću ovaj poziv, znači koliko se ja to raširio, trebao sam da idem sad u Maroko, u Kazablanku od 12. do 16. Nisam imao podršku od grada i od države, pa sam onda bio na sajmu u Banja Luci. Pa dobro, to vam je kao Maroko samo bliže. Jest, a ne i u Visokom. Sam bio na sajmu prije 10-ak dana, ali nisam znao da, jer glavni hođa bosanski je bio kod mene na štandu i baš kaže, posvetio je najviše pažnje tu, ja sam ga počastio svježom i suvom smokom i onaj da je i u Kuranu smoka sve to voće. Eto, šta sve čovjek može da sazna na tim sajmovima, to je čudo jedno. Recite mi, zaista sad vas pitam, tim marketingom i tim delom kako će to i uopšte pozivi na sajam, ali se vi time bavite ili je to preuzeo neko mlađi iz vaše? Pa ima i mlađih i ja sam najslobodniji, svi oni imaju svojih obaveza najviše vremena, a inače mašinski te, ja samo od jedne stvari vas šta hoću da radim, znači kad sam se rodio nisam znao hodat, pa nauči, a nisam znao pričat, pa nauči. Nisam znao ubrat voćku, pa nauči. Znači, samo sebi treba postaviti cilj i pratiti ga i sve se može. Vas poštuju u kući? Pa, domaći, svi se trezu kad izađem. Ovo su pravi domaćini. Dakle, imamo diplomiranog pravnika, ja moram ponovim zaljubljenog u svoju ženu, arhitektu, koji su dali otkaz u javnom preduzeću i otišli u jedan od najlepših krajeva Srbije. Ne omalovažavam Šumadiju. Šumadija jeste po više pitanja osnov srpskog domaćina, ali mogu vam reći da ste negde sad pomalo pali u senku Trebinja. Dobro, iskustvo. Recite nam, da se bilo ko odluči da se vrati dedovini i da je ostala neka kuća u koju treba uložiti, to su kuće i od naboja, ima različitih situacija, nije nemoguće, nije neizvodljivo. Nenormalna količina zemlje i oko Trebinja i na putu do Trebinja stoji prazna. Niko je ne obrađuje. I to je, o Srbiji neću ni da pričam. Šumadija je negde sama po sebi živa i puna boja, ali ista stvar je u okolini Topole, nailazimo na puno domaćinstava, puno zemlje koja je neobrađena. A svi nam pričaju, budućnost je u hrani, budućnost je u hrani, budućnost je u decentralizaciji, u obradi te zemlje po Srbiji. Vama je to posao na fakultetu da pričate. Zašto je ove godine najmanje zainteresovanost bila za upis na Poljoprivredni fakultet? A to je na globalnom nivou posao budućnosti. Pa vidite, to pitanje zašto je interesovanje bilo, vidite danas kako promocija ide zapošljenja, znači u IT sektoru svi se guraju tamo i promocija je mnogo. Mnogo je tih, da kažem, privatnih sada visokoobrazovnih škola koje na razne načine u svakom selu imate maltene te škole koje obrazuju razne tipove stručnjaka, što ja u svakom slučaju sumnjam u kvalitet takvog obrazovanja. Slobodno mogu da kažem odgovorno, mislim da tu kvalitet obrazovanja nije na najvišem nivou, kao što mi to držimo na državnim univerzitetima, pa i na mom fakultetu ovdje, Univerzitetu u Beogradu. Ali evo, sad smo ispričali jednu priču, svako iz svojih usta, uključujući one žene pre njih. Da imate rođeno dete, da imate sina, ne mora da bude sin, ali evo uzela sam kao primer. Još gore ako je u pitanju ćerka. Ono što njemu poželite, to je negde budućnost celog sveta. Da li mu želite da sedi za računarom, da radi za drugoga i da provodi 12, 15, 20 sati tako što je programer, odgovara na svaki poziv, odgovoran je za svaki kvar i ne odvaja se od ekrana, ili želite ovo što su ispričali o ovoj dečijoj zadruzi da bude na vazduhu koji je danas skup? čist vazduh je najskuplji, da jede hranu koja se u svetu zlatom plaća, da radi svojim rukama i što bi Božo rekao u svoje vreme. Dakle, da sam određuje kada će početi i da sam sebi kaže ja ne mogu ili neću više. Evo, sami mi recite... Upravo sam roditelj troje dece. Najstariji sin je završio fakultet onako IT sektor i jednostavno se to nije svidilo, upravo to što ste vi rekli, da sedi 12 sat za računarom, nego je, evo ga, pri kraju studija na psihologiji. Znači, promenio je to. Čerka me završila građevinski fakultet konstrukcije, sin je na pravnom fakultetu treći, tako da su oni odšli u raznim sektorima. Međutim, to je manje bitno, ali da se vratimo možda ovoj emisiji danas koja je posvećena ovoj temi. Meni je drago što ste vi usmerili takvu emisiju danas da više govore naši proizvođači, što je nama bio cilj kad smo ih pozvali da učestvuju danas, upravo da oni kažu da li se može od tog posla da živi. Mi znamo situaciju kakva je u državi, kakva je devastacija sela, kakva je sve. Međutim, također nam je poznata situacija da su naše poljoprivredna gazdinstva vrlo sa ograničenim posjedom. Male su površine, 2 do 5 hektara, najveći broj domaćinstava koje posjede tu zemlju. I oni uspevaju na tako malom jednom posjedu da organizuju jednu značajnu proizvodnju. Tako da danas nam je cilj da što više imamo tih prepoznatljivih proizvoda. Mi na sajmu ovdje, sutra počinje nam sajam, gdje ćemo da procenjujemo, ja sam jedan od članova i predsjednik sam žirija za ocenu tih svih proizvoda. Kako se to ocenjuje, profesore dragi? Imamo parametre, znači upravo to želim da malo usmerim ovu emisiju u tom segmentu. Gledamo prvo proizvod taj, što su oni sada celo vreme pričali, naši uvaženi gosti ovdje, proizvođači. Zato sam mi rekao, meni je drago što su usmerili u emisiju da njima date više prostora u ovoj emisiji, a manje meni, na primjer. Ja sam prošle emisije govorio mnogo o značaju kozarske proizvodnje, značaju mleka i značaju sa aspekta zdravstvene ispravnosti i bezbednosti kozijih proizvoda. Svaka vama čast, ali ja kad čujem nečiji život, ja tek onda verujem. Ja počela njemu da verujem da voli ženu. Ne, okej, ali mi smo, kažem, prošlu emisiju preno 15 dana posvetili upravo samo kozarskoj proizvodnji, značaju kozijih mleka i proizvoda od kozijih mleka. Cela emisija je bila ovde, kolega vaše Vanja vodio tu emisiju i dosta smo o tome govorili. Međutim, mi kao mala zemlja, mi sada na sajmu procenjujemo prvenstveno ovako, te proizvode koji imaju geografsko poreklo. Znači, proizvodi koji sa određenog područja posluju, znači da oni posluju sa tog područja, da se proizvode po tradicionalnim principima, da je sirovina sa tog područja, da je ta sirovina... No da oni od toga mogu da žive, dragi profesor. Pa evo, videli smo da mogu da žive. A koliko se... To je suština cele priče i ovog sajma. I mene kao predsjednika žirija, meni su prošle godine rekli, profesore, da niste previše blagi, dali ste neka malo više diplome, ja kažem ne. Cilj nam je da promovišemo te mlade ljude, našto mlade ljude i sve druge proizvođače svih uzrasnih kategorija da žive od tog posla. U stvari, sajam je pomogao sutra koji počinje u Beogradu, da su oni prepoznatljivi na tržištu, da mogu da svoje proizvode plasiraju. Mnogi su povećali višestruko svoju proizvodnju zahvaljujući tom sajmu koji sutra počinje. Evo, rekla ove žene malo pre, sajam pa sajam. Makar u torbu pa na prevoz pa na sajam. To nam je cilj sutrašnjeg sajma, jer svi ovi sajmi koji se do sada održavaju na raznim mestima u Beogradu, to su mini sajmovi, a ovo je naš krovni sajam. Znači, krovni sajam... Znam ja kako miriše hala kad vi pravite sajam. Upravo to, znači, kod nas su sutra tamo prisutni svi proizvođači, od proizvodnje, znači, svih suhomesnatih proizvoda, svih od mleka, svih vrsta mleka, od kravlje, kozije, govčijeg i tako dalje, proizvodnje, pčelarska proizvodnja, mislim, nekog ću zaboraviti sigurno do, evo, vrlo specifičnog proizvoda, svih proizvoda Smokve, znači, gospodina Vlačića iz Trebinja. Tako da, mi imamo težak zadatak... Božo, bit ćete hit. Da, mi imamo težak zadatak kao žiri tamo da procenimo to sve i da adekvatno to sve procenimo, nagradimo, da naši svi izlagači budu zadovoljni. A to nam je cilj, moramo da radimo, trudimo se da ne grešimo i mislim zadnjih godina da nismo grešili, da su bili naši izlagači zadovoljni. Čekajte, sad ću pitam Božu odmah. Božo, recite mi, ili imate vi neke vajde od tog sajma ili vam je samo milo što ste pobjegli od Trebinja pa ne morate da radite ovde po Beogradu da je sajam? Vidite, sajam je meni svaki jako drag. Da li bio u Ljubinju, 30 km od Trebinja, gdje ima 2000 stanovnika, ali ovdje, eto, sajam najveći. Pa što vam je, Božo dragi? A volim da upoznam ljude, volim da pokažem šta znam radi, šta hoću da radim, sve to. Ma se vama poveća prodaja posle tih sajmova? Pa vidite, ja ne mogu nadodavati robe koliko je traženo. Vi sve što prenapravite, vi prodate. Pa nego šta, ali ne znam jeste li primijetili, to nismo pričali malo i o tome. Znači ja radim, uglavnom ispred kuće sve voće što se ne prskaš. To je smokva, to je kiwi, to je nar i koja mandarina. Nemojte mi još reći da vas je baba za taj kiwi učila. To mora da je onaj Japanac što je bio u Trebinju. Nije, prije njega sam to uradio. Prije Japanaca. Doći sutra sve da probate. Dobro, imamo nekoga na vezi. Halo. Dobar dan. Halo. Morat ćemo malo da, nemojte se ljutiti kad vas prekinem, ljudi dugo čekaju pa često i odustanu. Ja ću probati još jednom ako je neko na vezi. Dobar dan. Ja se izvinjavam, molim vas za strpljenje samo zbog gostiju. U svemu ovome mora da postoji, mnogo su vam lepe priče i ja vidim da je svako od vas za sebe, čuli smo i od ovih žena da nisu podizali kredite, da nije bilo nekih opasnih pozajmica kako bi ušla u taj posao. Ne znam za vas, Aleksandri, nisam pitala. Imali smo podršku od Fonda za razvoj za izgradnju tog objekta, ali to je zaista dobar primer kako država podstiče dobre priče. I to ste spremni da pohvalite, preporučite drugima da ako znaju da napišu projekat i konkurišu, da će biti podržano od strane države, da može da se podržava. Ako imaš koji ti ministar? Minimalne kamate plus bespovratna sredstva, tako da ste vi čak zaradite. Znači, i taj 1% kamate, 30% bespovratno, vi ste zapravo u plusu, samim tim danom, a ne u nekom klasičnom finansijskom sektoru gde su kamate dosta velike, kolaterale za obezbeđenje su dosta velike. Država ima dobre programe i podržava i Ministarstvo poljoprivrede i pokrajinski sekretarijat, subvencije, bespovratna sredstva, samo ono smo počeli, ideja je originalnost i pratiti neke šablone koje postoje. Ne možete dobiti pare u torbi, neko će vam dati, već popunite formulare, popunite sve što treba, idite dalje. Ok, nekad kasni, nekada to nije baš trenutak kad nama treba proizvođačima, ali dođe i naplati se, samo treba biti proaktivan i gledati šta možeš ti konkretno za svoj posao dobiješ u datom trenutku. Koliko ljudi iz vaše komšiluka koji su tu na selu proveli više perioda ili nisu ni odlazili sa sela pokušava da radi isto što i vi? Jeste vi dobar primjer i uzor ili se bojite konkurencije? Ja bi se bojala. Pa da vam kažem iskreno, toliko je nas malo, generalno gledano, da smo mi, nismo podrška jedne druge. Verujte mi, mi u kozarstvu sad pričam sa tim svim našim, ja kažem kooperantima, ali to su prijatelji pre svega. Mi razvijamo odnos, menjamo životinje, otkupljamo mleko. Evo, primjer ću vam reći konkretno. Zim nema kozijeg mleka. Prosto prirodni proces je da koze nemaju decembar, januar, februar. Ne postoji. Možda može to nekako da se nauka, da se umeša, ali u Srbiji to se ne radi. Mi leti otkupljamo od poljoprivrednika mleko, stavimo minusnu hladnjaču koju smo napravili, zimi odleđavamo, pravimo proizvode i tada našim kooperantima isplatimo mleko u tom nekoj odnosu koji smo dogovorili. Znači, to je jedan vid kooperacije. Mi nismo jaki kao velika industrija, sad kupimo, pa njima damo cenu, pa kvalitet mleka. Ne. Sve što imamo mleka, hajde da zaledimo, preradimo, prodamo, kad naplatimo, podelimo, idemo dalje. Ima još jedan vrlo važan segment i tu bi i vas negde uključila u taj razgovor. Bili su ljudi održani jedno veliko arhitektonsko bijenale u Beogradu, međunarodno, hvalili se kućama, projektima i tako dalje. Kada su došli na tu priču, ja konkurisao, ja dobio, ispostavilo se da negde u svetu nema nikakvih tih papira, nema previše pečata. Zašto? 97% ljudi poštuje zakon i propise, 3% je sklono prevari. U Srbiji je situacija obrnuta. I kaže, nama se ne isplati da zbog njih 3% uvodimo razne papire, pečate, provere i tako dalje. U Srbiji je situacija drugačija, a to je ovo o čemu ste pričali. Pokupi pare, kupi sebi džip, ne isplati proizvođače i što najstrašnije, ne može, kaže čovjek, ni ode, nego ostane tu gde jeste i šepuri se takav kakav jeste. To poštenje u poslu, koliko vas to košta? Pa profita nekog značajnog u ovom trenutku nas košta to što radimo tako kako treba da se radi. Nije problem da ti u nekom ne platiš mleko zbog lošeg kvaliteta, malo dodaš ovamo neke substance koje su dozvoljene, tamo nešto uradiš i napraviš taj profit. To je vrlo jednostavna stvar. Prosto i ne kažem ja da je to slučaj da to rade drugi ljudi u regionu i to, ali to je matematički moguće da se uradi. Ako radite ovu priču koju mi pričamo i hoćete da budete partneri sa svima, onda vi poštujete uslove koje daju veliki trgovinski lanci. Kod njih nemate da pregovarate. Došli ste i kažu, valuta plaćanja je tolika, cena na rafu je tolika, nama ostaje toliko i se uklopite. Vi samo možete s vašim prijateljima, partnerima kozarima, konkretno mlekađijama, napraviti dogovor, ljudi, ajde kako da zajedno mi ispoštujemo to. U protivnom ćemo jedini lanac prodaje biti sajmovi, koji su fantastični, ali nisu dovoljni da bi vi 365 dana godišnje održavali proizvodnju. Morate da uklopite su postojeće... Jeste to sve naučili na greškama? I tekako. Na primerima drugih, na našim primerima, na literaturi. Postoji dosta sad, zaista moram pohvaliti struku i profesora i, nažalost, pokojnu profesoricu Anku Vranješ sa Novosadskog univerziteta, koja je fenomenalna bila, koja je lično obilazila mlekare i posticala da uđu u jednu fazu više preradu sa gazdinstva u malu preradu. To je u Vojvodini pokrajinska vlada finansirala, ja sam ne znam tačan podatak, ali 20-30 malih mlekara je otvoreno, uključujući i mi. Stručno znanje... Vi to što pričate, čovjek stiče osjećaj da nikada nije sam. A sa druge strane, ja sam uvijek bila ubeđena da ti kada odlučiš i to, kako si rekao, došao Jarac, gledam ja njega, gledam on mene, da su u toj priči ljudi potpuno sami. Bož pomozi, stigu Jarac, prekrsti se i sve dalje od toga. Sad obilasti profesora sa Poljoprivrednog fakulteta, potroška pokrajinske vlade i tako dalje. Ipak tu postoji neki sistem gde ste vi vidljivi. Apsolutno, samo što nastajemo, kako, navikli smo godinama dok ja nisam bio radno aktivan, pričaju, da je država brinula o svemu. A sada je trenutno da vi imate impuls ka nekom koje je ili znanje ili financije, da biste dobili to što vam treba. Moraš da se prijaviš, da postojiš. Prosto morate. I moram još jednu ličnu stvar da pitam. Intimne, ne morate da mi dogovorite. Hvalili su se ti ljudi na tom bijenalu, koji zaista nije tema današnje emisije, da je najkvalitetniji život na selu, normalno udaljen od saobraćaja i tako dalje. Najbolje vaspitana i najzdravija deca, najkvalitetnije porodice su na selu i da su se oni koncentrisali na arhitekturu u smislu izgleda tih sela i onda pričaju, ne znam, hvale se kako to danas izgleda na Alpima, kako izgleda po svim ne tako dalekim krajevima. Da li ste uspeli da ostvarite sebi i taj san? To je kako da vam izgleda dom i ukoliko kvadrata vi hoćete da živite, a ne ukoliko kvadrata vam dozvoljava neki centar, gradski, prigradski, banka, kredit, kvadrat, nova gradnja i tako dalje, nego ste napravili sebi onakvo gnezdo kakvo baš hoću. Tako mi se hoće. Da vam kažem, mi smo kupili kuću koja je bila zarasla u neku udrenjinu koju smo pominjali, glog, šipak i sve to, to je prosto aglisne vrste koje su fruškogorske pašnjake osvojili, uključujući tamo gde smo mi. Pa ste od toga napravili džem, poskidali to s kuće i napravili džem. Tašta je imala, da vam kažem, te ideje, nekako smo se izborili, tašta, nemamo sad vremena. Drugi put ćemo, gospodina tašta. Evo je tašta, prvi put. Dobro. Ali dok majka je na jednu kotlicu vidio sam da je nabrala, tako da ne znam šta je bilo s tim. Ali šalu na stranu, ta kuća je koštala, ne znam tačno podatak, mislim 400.000 dinara smo kupili kuću sa 10 ari placa, koja je blizu pašnjaka na Fruškoj gori, vinograd i sve što treba. 400.000 dinara? Da. Koliko je to evra? 3.500 evra. To je jedan kvadrat. Pa, tako. Jedan kvadrat u gradu. Znam po sve. Mi još uvek nismo taj objekat preuredili da bude po našim ukusima, da ima prostu peć, da ima kamen, sve to što hoćemo, jer je prioritet da sad ulažete u nešto što vam donosi neki novac, da pratite kredit i to sve, ali jednog dana siguran sam vrlo brzo. Za sad imamo nekih 25 stabala voća. To je početak tog našeg malog fruškogorskog raja. Još mi samo jednu stvar reci, je li žena zamišljena ide oko kući i gleda nešto i ćuti, da odmah znaš da se bacilo u trošak. Čim ćute i gledaju i merkaju, to u glavi idu spratovi, zavese, haos i verujem i vidjet ćeš, živi bili pa videli. Imamo nekoga na vezi, pa ćemo onda malo konkretnije o ovoj ulozi države. Ovo što ste vi uradili je, da, za cenu jednog kvadrata kupili ste sopstveni stan. Dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan, na programu ste, izvolite. Dobroveče, u pravu ste. Ovde je Dragoljević iz Čačka. Poštovanje, Dragoljeviću. Ja pratim ovu emisiju, živio sam u Austriji jedno 3 godine, 3 u Njemačkoj, a 40 i kusur godina sam u Švajcarskoj. Halo, da li me čujete? Sve vas čujem i već računam koliko vi to para u životu ste skupili, vi ste neki bogat čovjek. 70 godina sam star i u mnogo mi se ne slaže sa gospodinom profesorom i sa svim tim koje sam večera slušao, ne slažem se, ama ni 1%. Ma kako se ne slaže? Koliko ste vi vremena proveli na ovim prostorima? Uključujući vaš Čačak. Pa, pratite, vam kada nisam ja iz Čačka. Ja sam iz centralne Bosne, ali moramo početi od početka. Ajme. Naš seljak nije adekvatno školovan da bi mogao da prati dostignuća njemačkih, švajcarskih, austrijskih, naročito holandskih seljaka. To je najveći problem. Pa znate kako, mi imamo ovde čoveka iz poljoprivredne škole, imamo diplomiranog pravnika i imamo gospodina Božu koji je ovde negde, mogu vam reći, napravio najveći prodor. On je iz Trebinja. Ali mi nemamo, draga moja gospođa ili gospođe, mi nemamo rezultate. Ma kako nemamo? Vi niste slušali ove žene iz prvog dela emisije. Oni fabrik... Da vam kažemo, gospodin profesor kaže mi smo mala zemlja. Uzet ćemo primjer Holandije. Holandija ima 17 miliona stanovnika, a veličina je otprilike Vojvodine. I prošle godine je izrazla 84 milijarde. Ma dobro, znate šta, preveliki su to cifre za nas. Mi pričamo ovako porodično, skromno, nešto ne vidim. Ne možemo, mi moramo početi od nule da školujemo, sigurno se složimo da školujemo nove generacije seljaka. Evo čovek to po Šumadiji radi, uzo deco od domaćina, napravili dečiju zadrugu. Šumadija je zarasla u korov, zarasla. Pa ima istina. Ima istina i ovo. Korov zarasla, sve u korovu, kurevam se. Nemojte, molim vas, ja znam da ste se vi švajcarske nagledali, ali mi ovo... Kako ste, šta ste rekli, Božo? Generaciju da uzme da radi. Oko ovog će ovde očiti. Dosta je po Njemačku izgrađivo, u Švajcarsku šta je sve izgrađivo, znači nije bio domaćin. Koji je domaćin još sa svoje kuće? Švajcarsku po strani, ali ajmo mi da naš seljak nauči da i proizvodi. Pa što niste naučio? Gospodin Božo pravi sirće od smokve, suši list, pravi brašno od smokve. Što se smejete? U Trebinju pravi brašno od smokve. Nema da jedna nacija da živi od sirceta, draga gospođa. Ali čekajte, ako nacija živi od kozijeg mleka, ako je žena napravila fabriku jogurta, mleka i sira, žena pored nje džemova, soka i ajvara, čovek školuje tu decu. Ja sam pokiselio 40 kila zelenog paradajza napravio turšija. Ne može od toga Srbija da živi. Mi ne pričamo na nivou Srbije, mi pričamo na nivou kuće i porodice, ovo su domaćinske priče. Pa živi bili pa videli, evo čoveku se već otvaraju vrata karusi, ajmo sitnim koracima. Ja razumem vas i vaše iskustvo i švajcarski. Da vas, ostavit ćemo Švajcarsku po strani. Ja samo gledam ovde... Ovdje gledam njive oranice koje su zarasle u korov. To je problem. Pa gledajte i ove druge. Jeste veliki problem. Sad šalu na stranu jeste. Krenite obični puta preko Milanovca gore, preko Ljiga, s lijeve, s desne strane, to je korov do korova. Vi ste sve u pravu. Sad šalu na stranu jeste u pravu. Jeste, u pravu ste. Ogromne su količine neobrađene zemlje. Ova emisija jeste otišla u tom pravcu što je čovjek za cenu jednog kvadrata u gradu kupio i manje i sad stekao omanju fabriku. Ima dovoljno zaposlenih, ima zaista jedan pogon samo zato što je hteo da izađe iz centra većeg grada u Srbiji i da napravi život za sebe i za svoju ženu kakav priliči čoveku. Da traje sat, onolik 60 minuta, da mu traje dan, 24 sata. Ova emisija jeste o tome. U pravosti, hvala vam puno što ste se javili. Hvala vam, prijatno. Sve najbolje. Ovde svi dižu ruke kad se ovaj javio. Šta ste se ljutili, istinu čovek kaže? Moram da kažem da ovaj gospodin uopšte nije u pravu što je sad govorio. Pa nemojte tako, evo sedete vi u auto pa krenete do Trebinja pa ćete da vidite. Ne, toliko je paušalno ocenjivao. Naprimer, mi govorimo ovde o brendovima, našim proizvodima, znači sa naših prostora. Mi nemamo dovoljno, imamo, sad nije bitno koliki broj, ali imamo ih, znači. I kod nas ljudi ulažu, međutim, ne možete vi sada, na primjer, evropsko tržište geografske, da kažemo, brendova geografsko porekla je. Preko 55 milijardi eura je teško, a mi ne možemo tu da lako prođemo. Znate, to je umešana i politika, što on sad priča. Tako lako ne možete da prođete. Ovo što priča gospodin, to je toliko paušalno i bez veze ocenjeno. Nije paušalno. Znate što, moramo da razumemo, jeste. Ali to je iz oka čoveka kao što smo mi. Zato sam ja i rekla da me ne zanima ukupan. I mene zanimaju ovakve životne, porodične priče. Mi imamo problem starenja našeg sela. Imamo problem starenja našeg sela. Devastacije, gašenja. Radovaki se gasi selo. To je veliki problem nama, što kažu. Međutim, naši proizvođači, mogu da vam kažem, evo 14. po redu naš sajam koji počinje etno hrane i pića, to je srpski brend, da kažemo sajam taj, gde okuplja sve moguće proizvođače. Toliko je to napredovalo, mogu da vam kažem. A i živi bili pa videli. Ne, toliko je napredovalo, mogu vam reći, kad je počeo sajam, pre 14 godina, sve je to bilo onakvosti. Međutim, sada su naši proizvođači se toliko potrudili, toliko su unapredili svoju proizvodnju. Ne govorimo o tehnologiji, nego marketinški. Prvo su te proizvode lepo upakovali, dobro dizajnirali. da su oni dopadljivi za oko kad ih pogledate. A normalno ukus i kvalitet ostaje kao tradicionalno. Božo, ko je vama dizajnirao? Pa kod mene je lako dizajnirao, znači, znaš, lis. Moram ja, dajte mi tu flašu, molim vas, ja moram mojim gledalcima, ako imate taj dizajn na flaši, pošto sam ja oduševljena. To je sirće, to je sirće. A nemojte sirće, dajte mi one sa Adamom i Evom, znate šta vas pitam, ajde Božo. A to je tamo. To je tamo ostao. Čovek je postavio sliku gole žene, ima list smokve tamo gde ne treba, ima li boljeg marketiškog, evo, i si cisni, ima li boljeg marketiškog, pa nema te škole koja se setila da je list smokve prva garderoba na svetu. Ali, znači, treba malo pročitati prije o smokvi i o svega. Od nastanka, i vi ste možda među prvim koji pričaju da je smokva cvijet, a ja iz smokve vadim i košpice, pa pravi, kako su sjepi, onako, pa pravi pekmez bez šećera. Ma, recite mi, ajde recite mi zaista uloga države u, mora da postoje neki zakon koji će da uredi ovo što ste vi rekli za opstanak, da uredi onoga iz grada koji nema ništa i koji je socijalan slučaj, da uredi kvalitet života i da mu da tu zemlju koja je stvarno u korovu i to jeste tužna slika gde god da se krene. Ja bi najrade da imamo sve avionske linije da ne gledam u korovu i tako dalje, da se decentralizuje sistem, da se ljudi rasele, da država ne štedi na tome zato što kome zidamo te puteve. Odakle da stiže ta hrana na osnovu koje smo koliko toliko ostali zdravi. Pa mi ništa drugo nemamo. Osim tog paradajza, te smokve, mi stvarno ništa drugo nemamo. To je naše jedino bogatstvo. I deca. Ajde kažem prvo deca. Kaže se da je uvek svako u pravu jednu ruku, a u drugu kako mu se da. Prvo, najvažnija grana industrije u svakoj zemlji, pa i u našoj, je proizvodnja stanovništva, dece. Znači, mi svake godine gubimo 45.000 stanovnika u Srbiji u razlici između rođenih i umrlih. Ne pričamo ovog sekunda o desetinama hiljada i stotinama hiljada koje se iseljavaju iz Srbije trbuhom za kruhom. Gospodin je u pravu samo u jednom segmentu gde kaže kad pođeš odavde do negde, evo do Trebinja, levo i desno zelenilo koje od zelenih nestane i nikoga ne pojede, znači hrana se ne potroši, ne bude input za neku stočarsku proizvodnju koja mora biti pokretač nečega. Međutim, gospodin je jednu stvar zaboravio koja se ne može ni jednog sekunda zaboraviti. Ova zemlja Srbija je u Balkanskim ratovima, u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu dala toliko žrtava da bi odbranila te koji se nama stavljaju danas kao neki parametar. Mene interesuje u toj zemlji gde je gospodin bio koliko je njihovih poginulo u odbrani njihovih teritorija. U promilu u odnosu na nas ovde u Srbiji. Mi smo izgubili reproduktivno stanovništvo. Mi danas nemamo naroda koji će da dođe, prvo što ne želi, drugo što ga i nemamo. Naš prijatelj Dosković iz Prijepolja kaže ja ne mogu naći ko će mi čuva 100 mangulica, ko će par stotina koza, ko će par stotina ovaca. I nije čudo kada vi pročitate dajem ili čujete negdje u nekoj emisiji dajem 1.000 evra platu da mi neko čuva stoku, a nemam koga. I odmah da vam kažem, ja ću sa profesorom da se tražim azil kod vas na Hepi televiziji. Jer ste bili nepravedni prema nama, diskriminišete nas. Ispalo je da samo ovi ljudi i gosti, ove supruge, gospođe koje su bile, da samo oni vole žene. I mi volimo naše žene. I sad kući ne sme da se vratimo. Da li ste pričali? Kako vam se zove žena? Da li ste pričali? Kako vam se zove žena? Milica. I gospođa Nada, mi sad kući ne smemo. Gospođa Nado, gospođa Milice imaju šansu da se iskupe, sutra šta nam donesu sa sajma, možete prstom da pokažete i da birate, greška je moja, ja priznajem. Ovo što je čovek rekao i za Balkanski ratovi i za sve ostalo, najviše je i najčešće je stradala Šumadija sa tom istom idejom sa kojom vi školujete decu, a to je ovo je Srbija, mi smo Šumadinci. I dakle, shvatite se negde u koštac, u stvari sami sebe tretirate kao prvo poznanje. Pozvonim za sve. Koliko ta deca imaju tu ideju o kojoj je gospodin tako lepo rekao, sam se naježila, da uče nemački jezik, da idu da rade za Nemce, da rade mnogo više, zato što mi smo imali iste emisije na ovu temu i kažu kada odu preko, budu najbolji radnici. U Nemačkoj rade i 12 i 13 sati, malo ko uzima lažno bolovanje, odmore ne koriste do kraja. Koliko taj naš sada Šumadinac iz ove vaše zadruge od 13, 12, 15 godina ima taj osjećaj da neće tuđe? Ne mogu reći da Ovo je sad za drugare, da kažem, učenik koji se bave ovime, šta će od njih biti kad smo počeli. A govorimo o generacijama pre, koje su deca koje su otišle dalje. Ne mogu sada da kažem da nema i oni koji su napustili Topolu, Ognjište, da su otišli u inostranstvo. Ima ih, naravno. Ima ih i to previše. Ima ih svakako, ali u Topoli verujem manje nego u Beogradu i u većim gradovima. I opet ima neku perspektivu. Ima perspektivu. Ima dosta moje generacije i dosta manjih, mlađih momaka i devojaka, da kažem, koji bili moji učenici, koji su završili studiju u Beogradu, pomirili se kao roditelji već, oženili se, udali i vratili se na imanje roditelja i dedova gde su pokrenuli svoju proizvodnju. Jer to nije mali broj takvih ljudi. Koliko u proseku ima dece u Beogradu, znate kako, oni svi traže sobu za dečaka, sobu za devojčicu, to bude jedno, maksimalno dvoje dece, čim neko dobije treće, mi pitamo pa šta bi? Znate kako, u Topoli ili ima neoženjenih, neudatih, ili ima oni sa dvoje, troje, čak i četvoro dece, znate. U Topoli ima sad dosta bračnih parova gde imaju po troje dece. Bravo. Bravo. To je negdje lep početak. Moramo da kažemo, hoćemo da kritikujemo državu, hoćemo da hvalimo državu, šta ćemo da radimo po ovom pitanju? Niko nije savršen, pa ni država. Hvalimo za neke mere, ali i da kritikujemo. Ako je on gospodin ostvario subvencije, ne može on da čeka subvenciju da mu se kasni godinu i po dana. Ako je to pravo koje mu je pripalo, ako država danas nema para, a gledamo na drugoj strani da veliki marketi daju 200-300 dana plaćanje, pa gospodin kad je stekao za 100 grla 700.000, dajte mu 700.000 vaučera, primite mu te vaučere nazad kao porez, primite mu da on to sa time nešto kupi, plati i da okrene. A ne da on čeka, njemu ne treba iduće godine, treba mu sada. Mi decu treba da školujemo sada. Mi decu moramo da zadržimo sada. Mi moramo stvoriti uslove danas, a ne sutra. Ok, ponašamo se mi evropski, nudimo subvencije nekome. Ali, na primjer, za mene je stravično da se nekoj majci oduzmo dete zato što nije mogla dovoljno da mu pruži i da se to dete uzme od mene i da se da njemu i da se onda njemu da 25.000 dinara. Do 40.000. A majci 5.000. A majci 5. Znaš šta to liči? To su neki segmenti. Nije lepo kad se traži ministarstvu, gde je gospođa Dejanović, traže neka sredstva, ona kaže, znate, mi nemamo sredstva, mi smo samo kancelarija, nas je 22. Pa znači, vas 22 ste na teret nas koji radimo. A ne možete nam pružiti nešto, pa nemojte se zvati ministarstvo, zovite se segment nekoga ministarstva za rad, socijalnu politiku. Kancelarija. Pa do ovde je kancelarija, dajte da izađemo mi na selo. Pružimo ono čovjek. Pa se, šta znači subvencija? Ja uložim moj novac i onda čekam da mi se vrati. Dajte ja da vama podnesem zahtev pa da kažem ja hoću štalu, ja hoću 100 grla, napravite mi, ne tražim pare i hoću čak i da vratim. Ne mora da bude bespovratno. Ali pitate li vi mene ako ja hoću da zadržim svoju porodicu na selu, da radi, da li ja imam input, da li imam sredstava, da ja kupim, da napravim štalu, da regulišem imovinske odnose, milion je tu problema, da kupim matično stado, da donesem hranu, da platim radnika i da onda vi meni jednog dana nešto vratite sa nekim zakašnjenjem. Pa dok ne dođe vreme da vi, gospodo, meni vratite, moj radnik je mene napustio jer ne može da radi za džabe, nije volonter, on ima kod kuće svoju ženu i decu koju treba da hrani. Isto to imam i ja. Šta to znači? Ja trebam sa 4 dece, imam 4 dece, hvala Bogu, znači ja sad, moj sin završio prava, kolega, otišao malo u Kinu, ćerka završila fakultet, radi modna agencija u inostranstvu. Drugo 2 dece srećom su ostali ovde. Jedno u zdravstvu, drugo u ekonomskom sektoru. Ali šta to znači? Zašto je moje dete moralo danas da ode? Zašto neko nije njemu rekao ovo što dajemo nekom migrantu 1.400.000, evo tebi 700.000 zašto si ostao? Ne u novcu. Dajte mu u gazdinstvu, dajte mu da kupi prvu parcelu pored svog imanja, dajte mu u nekoj mašini, u nečemu, ne treba novac. Nije sve u novcu. Može nešto i u devizama, ali tako? Matić, hvala vam što ste bili gosti emisije Posle ručka. Poštovanje vašoj ženi, poštovanje vama kao ocu 4 i 3 dece. Vama svima se zahvaljujem. Odličan ste primer za sve ovo o čemu smo pričali danas. Dokaz je bio samo jedan da se može. I drago mi je što ste pričali tako kako jeste, a to je da nije lako. Dakle, može se, ali nije lako. Ako tražite lako, Neće vam se desiti ni preko, verujte mi, tamo je samo još teže. O tome su se svedočili u mnogim emisijama pre ove. Prijatelji, ove emisije je domaća proizvodnja medela. Naši. Štrudle. I dalje nam je prijatelj Herbofast. I dalje odmah posle emisije, posle ručka kreće Telemaster. Ostanite uz Hepi televiziju. Vidimo se sutra u isto vreme.